Prelazimo, kolege, sada na točku 12. dnevnog reda. 12.1. znači donošenje proračuna grada Pule za 2020. godinu i projekcije proračuna grada Pule za 2021. i 2022. godinu. I pod točkom 12.2. donošenje odluke o izvršavanju proračuna grada Pule za 2020. godinu. Predlagatelj akta je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnicu Vesnu Sajić da obrazloži prijedloge akata i amandman gradonačelnika, kao i dva amandmana Kluba vijećnika HDZ-a. Dobro večer svima. Znači, pred vama je nakon svih programa javnih potreba iz komunalnog dijela, društvenih djelatnosti i kulture, proračun grada Pule za 2020. godinu. Sa proračunskim aktivnostima započeli smo još kao odjel u kolovozu, međutim 17. rujna je objavljen javni poziv za predlaganje, dostavljanje prijedloga za proračun. Također, kao i uvijek, poslani su pozivi svim političkim strankama, mjesnim odborima i vijećima nacionalnih manjina da dostave svoje prijedloge na proračun. Održano su i tribine po svih 16 mjesnih odbora, tako da smo u direktnom kontaktu sa građanima na njihovom području mogli čuti šta oni žele da se uvrste u sam proračun, a na navedenim tribinama uglavnom je bila komunalna problematika koja je, a čiji prijedlozi su i u većim dijelu uvršteni u proračun. Također, građani su mogli uputiti svoje prijedloge putem e-konzultacija. Na web stranicama grada Pule nalazi se i aplikacija Pula na dlanu, gdje su prikazani, znači, proračuni kroz vrijeme, gdje se može vidjeti kako prihodovna, tako i rashodovna strana. Nakon usvajanja proračuna donosi se brošura Proračun u malom, gdje se na jedan jednostavan i razumljiv način svim našim građanima dostavljaju podaci odakle dolazi sredstva u proračun, na šta se troše i ono što je njima najzanimljivije, u koje segmente pojedine djelatnosti grada odlaze sredstva. Proračun grada Pule za 2020. godinu predložen je u ukupnom iznosu od 553.620.134 kune. Ovaj proračun je najveći proračun do sada. Kao što je bilo rečeno i na prethodnoj točci, u ovom proračunu su po prvi puta iskazani i sredstva za plaće profesora i učitelja u osnovnim školama, koje do sada nisu bile iskazivane u proračunu, već samo u financijskim izvještajima grada. Ta su sredstva isplaćena iz državnog proračuna, međutim sad su iskazana u našem proračunu u iznosu nešto manjem od 70 milijuna kuna. Proračun je stabilan, uravnotežen, realan, ima razvojni element i svakako je socijalno osjetljiv. To smo mogli vidjeti iz naprijed navedenih programa, koliko se ulaže u kapitalne projekte, koliko dio odlazi na socijalu i na druge segmente društvenih djelatnosti. Ovako je, znači, kretao se proračun grada Pule kroz godine. Ovo je unatrag 5 godina, znači od 2016. do 2018. je realizirani proračun, a 2019. i 2020. su planirana sredstva. Tako da se ne bi mogla složiti sa konstatacijom da, koja je bila rečena u prethodnoj točci, da proračun nazaduje, jer iz svega ovoga se vidi da se proračun povećava, tako da i kako se povećavaju sredstva, tako se povećavaju i same aktivnosti koje se financiraju iz proračuna. Ovo je par podataka o gospodarstvu Pule u brojkama. Znači, u našem gradu djeluje nešto manje od 3000 poduzetnika sa gotovo 14.900 zaposlenih.
prihodima od 7,4 milijarde kuna i sa netom plaćom od 5.568 kuna. Ovo su službeni podaci FINA-e, tako da to su podaci koje FINA obrađuje temeljem financijskih izvještaja poduzetnika i oni su iskazani na njihovim stranicama. Gospodarstvo Pule svakako utječe i na same prihode proračuna, zato su oni iskazani, a kao što je vijećnik Ćurić rekao, Pula je dobila titulu najboljeg grada za gospodarstvo. Prihodovna strana proračuna. Znači, prihodi proračuna su 522 921 726 kuna, razlika do ukupnog proračuna od 553 miliona je višak prihoda koji se prenosi iz prethodnih godina u iznosu 30 miliona i 600 tisuća kuna. Ovdje znači iskazane su po vrstama prihoda tabelarno, a na sljedećem slajdu znači je grafički prikaz gdje se vide zapravo slikovitije odakle dolaze sredstva proračuna. Znači, što se tiče samih prihoda proračuna, 34% su porezni prihodi, sredstva drugih proračuna 29,4%, prihodi od iznajmljivanja imovine su 6,4%, prihodi od prodaje zemljišta, stanova i poslovnih prostora 8,4% i ostalo odlazi na ostale prihode proračuna. Ovdje su vam prikazani namjenski i nenamjenski prihodi proračuna, znači od ukupnog dijela proračuna prihodi samo iznos od prihoda, 393 miliona 659 tisuća su prihodi proračuna, a ukupan dio koji se odnosi na grad je 423 miliona, dok preostali dio odnosi se na prihode proračunskih korisnika. Nenamjenski dio je 214 miliona i 200 tisuća kuna. To je dio proračuna iz koji se financira i zapravo sve društvene djelatnosti. Preškolski odgoj, obrazovanje, sport, tehnička kultura, socijala, kultura, zdravstvo, samo onaj dio znači društvenog standarda. Namjenski dio je dio proračuna koji uglavnom odlazi na izgradnju i održavanje komunalne infrastrukture i na ostale aktivnosti. Ovako je znači prikazani rashodi, odnosno na što se troše sredstva proračuna po osnovnim kategorijama. Vidi se da je najveći zapravo dio kod materijalnih rashoda 136 miliona i 700 tisuća kuna ili nešto manje od 25%. To su zapravo sredstva vezana za, uglavnom za održavanje. To nisu samo materijalni rashodi koji se misli na troškove papira ili nečega, nego su ulaganja koja ne spadaju u kapitalna ulaganja. U ovom proračunu zatim su sredstva 135 miliona i 700 sredstva za zaposlene proračunske korisnike. Tu su, pored onih 70 miliona za osnovno škole, tu su i sve plaće za vrtiće, vatrogasce, kazalište, knjižnicu. Znači, svi proračunski korisnika, tako da je tu znači 50% sredstava, a drugi 25% ide na znači rashode za nabavu dugotrajne imovine, to je zapravo, to su troškovi kapitalni projekata, odnosno izgradnje komunalne infrastrukture i ulaganja u same zgrade. I taj dio, znači, te tri stvari odlaze tri četvrtine samog proračuna, dok na sve ostale rashode što se financiraju odlazi ona jedna četvrtina. Kao što smo vidjeli prethodno, znači što se tiče upravnog odjela za prostorno uređenje, komunalni sustav i imovinu, za sljedeću godinu predviđeno je 218 milijuna i 741 tisuću kuna ili 39,5% proračuna. I to za program održavanja, izgradnje komunalne infrastrukture, sanacije odlagališta Kaštijun, zatim za projekte uređenje kupališta i plaža, nabavku i kupnju stanova, o čemu je bilo
govora za projekt Smart City i nabavu opreme za selektivno prikupljanje otpada. Ovdje su znači nabrojene samo osnovne aktivnosti u odjelu, iako ima po programima puno više aktivnosti koje su detaljnije obrazložene. Ovako to izgleda, znači grafički, ovo je dio plavi koji se odnosi na dio troškova koji se financira iz upravnog odjela za prostorno uređenje, komunalni sustav i imovinu, a ovih 60,5% su sva ostala upravna tijela. Ovdje su znači na ovom slajdu nabrojeni određeni kapitalni infrastrukturni projekti o kojima je detaljnije bilo obrazloženo znači svake pojedine stavke. Ovdje su znači počevši od prematurske ceste, rotor Valtorske, Jurina, Žakna, kružni tok u Voltićevi i sve ovi ostali kapitalni projekti koji se sastavni dio programa gradnje. Pored navedenog ima još objekata koji će se raditi, odnosno sanirati, o kojima je bilo manje riječi u prethodnim programima, a to je sanacija zgrade društvenog centara Rojc sa 8 miliona i 600 tisuća kuna. Znamo da su u navedenom centru je smješten veliki broj udruga grada koji tamo djeluje, tako da se u sljedećem proračunu su se iznašla sredstva da se sanira navedena zgrada. Zatim je nastavak energetske obnove dječjeg kreativnog centra. Sredstva su bila planirana i u znači proračunu za 2019. i dio i za 2018. projekt obnove Dolce Vita. Uvršteno je također izgradnja skloništa za životinje. Također, s obzirom na gospodarstvo, ove godine smo planirali odmah sredstva od 1,5 milijuna kuna za bespovratna sredstva za potpore našim poduzetnicima. S obzirom da smo ove godine 1 milijun kuna iskoristili do ljetnih mjeseci, kasnije smo osigurali još 500 tisuća kuna i kompletna sredstva su iskorištena od 1,5 milijuna kuna za 129 potpora koje smo dodijelili našim poduzetnicima. Također, predviđena su sredstva za novu kreditnu liniju za poduzetnike. Osim navedenih, tu su još i EU projekti koji su financirani putem ITU mehanizma, to je mehanika, znači sanacija samog prostora, zatim uređenje pulskog fortifikacijskog sustava Kaštel i coworking, poticanje poduzetništva, znači za uređenje same zgrade u kojoj će biti smješten centar za poduzetništvo. Što se tiče društvenih djelatnosti kulture, znači u ta dva segmenta bez aktivnosti samog upravnog odjela odlazi 259 miliona i 200 tisuća kuna ili 46,8% samog proračuna. To su jako velika sredstva koje se ulaže u pojedine segmente od predškolskog odgoja, školstva, sporta, socijale, kulture, a i civilnog društva. To grafički izgleda ovako, znači ta dva segmenta su gotovo pola proračuna. Kad stavimo u omjer, znači upravni odjel za prostorno uređenje, komunalni sustav, društvene djelatnosti i kulturu, za ostala upravna tijela znači ostaje 13,7% proračuna, a tu je dio što se financira iz odjela za financije, opću upravu, ureda grada i dvije službe, kompletni dio vatrogastva, civilne zaštite, mjesnih odbora, nacionalnih manjina i funkcioniranje cjelokupne gradske uprave. Po upravnim odjelima vidjeli smo i naprijed kako je to prikazano, znači najveća dva upravna odjela su upravni odjel za prostorno uređenje, komunalni sustav i imovinu i upravni odjel za društvene djelatnosti. Znači aktivnosti, programi koji se financiraju iz ta dva upravna odjela odlazi 77% ukupnog proračuna, odnosno gotovo 4/5 svih sredstava planiranih sredstava proračuna. Ovo je još jedan put grafički dio kako se troše sredstva, odnosno kako je planirana sredstva po upravnim odjelima. E sada što se tiče prijedloga koji su došli u tijekom javnog poziva na proračun, znači putem poziva došlo je zaprimljeno 82 prijedloga,
oporbenih stranaka od tih 82 prijedloga, 8 prijedloga nije u ingerenciji grada, 53 prijedloga ili 72% se već provode prema usvojenim programima u redovitom postupku. I održani su sastanci sa predstavnicima oporbenih stranaka na kojima su razmotreni svi njihovi prijedlozi i obrazloženi šta se provodi, šta je u ingerenciji grada, odnosno u koji su problemi za eventualno provođenje i aktivnosti koje će se provoditi na nekim pristiklim prijedlozima za buduće. Evo, to su prijedlozi koji su pristigli, ono što se provodi i onaj dio koji je u razmatranju, tako da su bilo je čak i prije rečeno da se ne slušaju prijedlozi građana, da nema smisla predlagati, međutim vidi se da su prijedlozi, svakako svi prijedlozi dobrodošli i da se svi prijedlozi će se razmotriti i što je više moguće pokušati uvrstiti, međutim moramo znati da je proračun ograničena kategorija, da nema neograničeno sredstava na raspolaganju. Kod Upravnog odjela za kulturu, znači, stigla su tri prijedloga, od čega dva nisu u ingerenciji grada. I dio koji je u ingerenciji, što je bila i pročelnica navela, znači da će grad Pula sudjelovati u prihvatu donacije iz kolekcije akademika Josipa Bratulića. Kod Upravnog odjela za financije pristiglo je 10 prijedloga i usvojeno je od navedenih je 7, odnosno se usvojeno ili se već provode i predložene poticajne mjere grad Pula već gotovo desetljeće provodi, a i u proračunu za 2020. godinu su 8 milijuna po kuna direktnih poticaja poduzetnicima su i veća sredstva kompletno za izdvajanje za gospodarstvo. Ovako to izgleda grafički. Zatim, kod Upravnog odjela za prostorno uređenje, komunalni sustav i imovinu pristiglo je 45 prijedloga, usvojeno ili već provodi se 31 prijedlog, od toga 3 prijedloga nisu u ingerenciji grada Pule. Ovako, znači, grafički dio. I kod Upravnog odjela za društvene djelatnosti, znači pristigla su 24 prijedloga, 12 prijedloga se već provodi i kao što je bilo rečeno na programu za društvene djelatnosti, u 2020. je program za socijalnu skrb veći gotovo za 3 milijuna kuna. Evo, tu je 50-50, znači ono što se provodi i ono što je u razmatranju. Evo, hvala, to bi bilo ukratko o samom proračunu. Nadam se da će ovaj proračun, iako je visok po apsolutnom iznosu i ostalo, biti ostvario, odnosno da će se provesti sve planirane aktivnosti i programi koji su predloženi u samim programima. Da, na proračun su pristigla i tri amandmana, i to dva amandmana Kluba vijećnika HDZ-a i jedan amandman gradonačelnika. Znači, prvi amandman Kluba vijećnika HDZ-a odnosi se na povećanje jednokratne naknade i na navedeni amandman daje se negativno mišljenje, jer navedeni amandman nije predloženo točno s kojih skupina računa bi se povećalo, odnosno smanjili navedeni iznos. Drugi amandman isto Kluba vijećnika HDZ-a odnosi se na obnovu starih povijesnih javnih toaleta, latrina. Znači, daje se pozitivno mišljenje na navedeni amandman i on postaje sastavni dio proračuna. Za navedene aktivnosti nije potrebno izvršiti preraspodjelu proračuna, nego će se u okviru postojećih stavki održavanja provesti održavanje, tako da ova aktivnost, znači, postaje sastavni dio proračuna.
I treći amandman je amandman gradonačelnika, a vezan je za prihvaćeni program gradnje komunalne infrastrukture, znači upravnom odjelu za prostorno uređenje komunalni sustav imovinu. U programu gradnje dodaju se nova dva kapitalna objekta, a to je ulica Svete Felicite u iznosu 200.000 kuna i ulica Montemagno isto u iznosu 200.000 kuna, s time da se smanju sredstva na programu kupnja zemljišta. Znači, predlaže se prihvaćanje amandmana i amandman postaje sastavni dio proračuna. Mogu odluku odmah? Da. Znači, pri donošenju proračuna donosi se odluka o izvršavanju proračuna. Samom odlukom se utvrđuje struktura prihoda i primitaka, rashoda i izdataka. Njegovo izvršavanje, prava i obaveze pojedinih proračunskih korisnika pri trošenju proračunskih sredstava, odgovornosti, upravljanje financijskom i nefinancijskom imovinom te postupke zaduživanja kako grada, tako i trgovačkih društava. Evo, hvala lijepa, ovo bi bilo ukratko o proračunu, detaljima pojedinih stavaka i ostalo čulo se prethodno na programima pojedinih upravnih tijela. Zahvaljujem. Znači, slijede pitanja amandmana. Dakle, bilo je dva amandmana koje je podnio Klub vijećnika HDZ-a, od kojih je jedno dobilo pozitivno očitovanje i čini sastavni dio akta. Znači, amandman koji je dobio pozitivno očitovanje odnosi se na prijedlog Kluba HDZ-a vezan uz obnovu starih povijesnih javnih toaleta ili latrina. Međutim, ostaje naravno, samo da pitam podnositelja amandmana, u odnosu na amandman koji je dobio negativno mišljenje, odnosi se na jednokratnu naknadu za novorođenče, da li ostajete kod tog u redu, možete obrazložiti taj amandman. Hvala. Dobro večer još jedan put. Dakle, radi se o amandmanu koji je predložen za povećanje jednokratne naknade za novorođenčad. To je jedna tema koju sam ja još i prošle godine prije samog proračuna govorio u nekoliko navrata, dakle, negdje između spominjao. Kolega Gordić je se isto tako nadovezao, odnosno predložio i nadovezao na sličnu tematiku. Radi se o tome, dakle, nitko ne osporava da grad Pula daje potpore i da sufinancira i djelomično i vrtiće i socijalno potrebite i obitelji koje imaju, da kažem, koje su lošijeg imovinskog stanja i javni gradski prijevoz i da sad, evo, ne idemo sad, baš bi rekli, doslovno u detalje, i to ja nisam, dakle, niti osporavao. Inače, na kraju krajeva ovo je išlo i u prijedlog na proračun. Radi se o tome da, dakle, svi koji imaju malu djecu ili su je imali, kako god, ili će imat, hvala, moramo priznat da troškovi života su visoki. Grad Pula nije među jeftinijim gradovima, toga smo svi svjesni. Jednako tako, kada dobijete malo dijete, nije tu sad samo trošak, ne znam, hrane ili nečeg toga sličnog. Imate tu od pelena, imate do dječjih kolica ako ih nemate, imate dječje robice. Sad možete se vi nadati da ćete dobiti na poklon nešto. Možete se nadati da nečija starija, ne znam, brat, sestra ili netko će vam dati kolica. Ali ajmo ne baš tako funkcionirati kao što se funkcionira u socijalizmu, pa se recikliralo 72 puta jedno te isto od mame, tate, babe, djeda, pa onda dođemo do toga da na koncu koristite robicu koju sam nosio ja za moje vlastito dijete. Pa ajmo baš ne tako razmišljati. Dakle, ja ne osporavam da se u proračunu i da je kod kolegice, odnosno pročelnice odjela Marijanović, da postoje i druge socijalne mjere. Ja to nisam nikad ni osporio, čak niti na onom razgovoru kojeg smo imali. Ja naglašavam da iznos od 1000 kuna koji se dobije za novorođeno dijete
neovisno o tome, pa čak i da imate pristojnu plaću, jednostavno je mali. Točka. I tu sva priča završava. Do nedavno je bio 500 kuna. Mislim da ako me sjećanje ne vara, mislim da je čak na prijedlog HDZ-ovih vijećnika u nekom prošlom savezu to prošlo, pa je to isto tako nekako djelomično prihvaćeno, pa je povećano s 500 na 1000. Radi se o tome da je taj iznos mali. Određeni gradovi i općine koje sam ja naveo ovdje u obrazloženju, tu ima i gradova i općina koje su zaista imaju problem sa natalitetom, nažalost su iz nekih krajeva Hrvatske koji su imali i ratnih stradavanja, pa i ekonomski su dakle potpuno uništeni, pa im je svako novo dijete i svako zadržavanje bilo kojeg stanovnika bitno, no to čak suprotno, ako oni iz svojih malih proračuna mogu izdvojiti to, i ti gradovi jednako tako imaju i davanja za gradski prijevoz ukoliko je potreban, imaju davanja za udžbenike do nedavno, dobro sad je to država preuzela formalno teret, ali isto tako subvencionira i ostali pribor za školu, subvencionira marende, subvencionira dnevne boravke, subvencionira sve te stvari koje subvencionira i grad Pula. Dakle, nije sad grad Pula izmislila toplu vodu pa je krenula sve subvencionirati, a niko drugi ništa ne subvencionira, ali daje jednokratnu potporu jako veliku, pa sad eto, grad Pula ne daje jer daje drugdje. Daju i ti drugi gradovi. Mi sad možemo raščlanjivati jedan po jedan, ali pravilo su ti svi podaci javno dostupni, ja sam ih jednako tako našao javno dostupne. Tu ima nekoliko gradova i općina koje sam ja naveo koji nemaju problema sa prirodnim prirastom stanovništva, ali ja sam mišljenja da bi bilo kvalitetno i dobro nagraditi ljude koji imaju više djece. Jer htjeli mi to priznati ili ne, obitelj je ipak temelj našeg društva i bilo kojeg drugog društva. Ali da bi imali obitelj, morate imati djecu. Taj novac neće sad nekog činiti bogatim, ali će mu pomoći onim prvim danima kada mu treba nešto. A 1000 kuna za grad Pulu, za kojeg, evo, sad na kraju smo svi utvrdili da gospodarski donekle ipak napreduje, makar vizije mogu biti daleko metnije, ali napreduje i gospodarski ima prilično velik proračun, mislim da bi mogu izdvojiti za tu stavku više od 420.000 kuna godišnje. Mislim da bi mogao. Jer dati 2000 kuna za to dijete, odnosno 3 za drugo, odnosno 5 za treće i više, a to je već malo raritet, mislim da ne bi nitko od nas bio kruha gladan u gradu Puli, a mislim da i taj iznos od 910.000 kuna koje sam ja ovdje naravno procijenio, jer ja ne mogu znati koja je obitelj, čije je dijete drugo ili treće ili četvrto, to ja teško ni da mogu dobiti na uvid, pa je ova nekakva procjena, mislim da ne bi bilo na odmet. Ja obzirom na praksu znam da ga vi sad ovdje nećete usvojiti. Tehnikalije, da li je zavučen negdje, nije zavučen, da li sam ja dobro skinuo negdje i dodao negdje, jednako tako i za latrine bilo, pa je prihvaćeno, jer je to moglo nekako ući u priču. I to je sasvim u redu, hvala lijepo. Ali mislim da je jednako tako mogli. I ovo je možda ovo puno, puno bitnije od latrina. Prema tome, ja znam da vi sad to nećete prihvatiti, jer jednostavno to nije praksa. Ja ću ustrajati na tome, mi ćemo glasati kako ćemo glasati, ali ja bih vas lijepo molio da razmislite o ovoj stavci uz sve druge socijalna davanja za djecu i za obitelji, jer neće biti na odmet da se grad Pula pohvali da ima i to, kada već naglašavamo da ima i sve druge kvalitetne stvari. Pa budite najkvalitetniji, odnosno budimo svi, ali vi ste ti koji ste u poziciji da to određujete, a na nama je da predlažemo. Jer nismo mi koji kreiramo proračun, kreira ga onaj koji je na vlasti. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Da li je netko od klubova, da li se javlja za raspravu netko od klubova? Kolegica Radolović, može. Poštovani predsjedniče, zahvaljujem na riječi. Poštovanog gradonačelniče sa suradnicima, kolege vijećnice i vijećnice,
Ja moram priznati da se meni čini kao da mi danas ovdje imamo malo drugačiju matematiku. Kad je pročelnica prezentirala naše prijedloge i predstavljala prijedlog proračuna za 2020. godinu, ispalo je praktički da ste vi nama manje više sve prijedloge koje smo mi predložili usvojeni. To se može tumačiti tako ako primjerice mi predložimo 20 milijuna kuna plasmana za poticanje poduzetništva, a vi smatrate da je to usvojeno time što ste u proračunu osigurali milijun i pol kuna koje već imate nekoliko godina unazad u proračunu, onda možemo tumačiti da ste nešto i usvojili. Međutim, ako krenemo pilu naopako, ono što sigurno niste usvojili, a što smo predlagali, i šta predlažemo, već ne znam, valjda 10 puta za ovom govornicom pričat ću o istim temama, valjda ćete me jednom čut kako spada i nešto od tih konkretnih prijedloga će naći mjesta u ovom, da tako kažem, kako ga vi nazivate, socijalnom i razvojnom proračunu. Pa krenimo od početka. Naš prvi prijedlog na kojem i dalje inzistiramo jest kupnja radnih bilježnica za sve pulske osnovnoškolce. I sami znate, dakle, danas je u gradu Puli oko otprilike 4600 pulskih osnovnoškolaca i u proračunu, ako uzmemo nekakvu prosječnu cijenu od 355 kuna kakvu su uzimali drugi gradovi i općine, trebalo bi se osigurati 1.633.000 kuna za kupnju radnih bilježnica svim pulskim osnovnoškolcima. Vi ćete to vjerojatno nazvati populizmom, međutim u proračunu, ako ćemo se već baviti populizmom, ima niz stavaka predloženih i uvrštenih od strane ove vlasti koje možemo nazivati populizmom, ali ja zaista mislim da radne bilježnice i onako u već preskupom gradu su sve samo ne populizam, već su pomoć i roditeljima i učenicima. Dalje, kada govorimo o još jednoj stvari koju smo predložili, koja ne bi trebala biti toliki financijski zalogaj, a mislimo da će bitno olakšati svakodnevne aktivnosti i školaraca, i nastavnika, i samih roditelja, to je, rekla bih, ne nadstandard, to je nulti standard, pristandard, to je ugradnja garderobnih ormarića u škole. Ja sam malo išla istraživati tržište, nekakva najjeftinija cijena ako se uzme javna nabava veće vrijednosti, odnosno više količine, je 250 kuna, što znači da bi u proračunu za ugradnju školskih ormarića trebalo osigurati 1.150.000 kuna. Ja mislim da i radne bilježnice i školski ormarići u tom iznosu trebali bi predstavljati, kažem već, nulti standard. To nije nikakav nadstandard, to nije nikakav luksuz, to je nešto što je prijeko potrebno da stvarno možemo reći da smo grad Pula prijatelj djece. Kada govorimo o jednoj stvari koja bih rekla tiče se prostornog uređenja komunalnog sustava i imovine, možda je ovako na izgled manje bitna, ali ona odavno više u ovom gradu nije stvar estetike, mi smo je također predlagali kroz prijedloge u samom proračunu, to je zamjena sustava semafora u našem gradu. Možemo se dičiti puno toga da smo najbolji, gospodarska velesila, kako sam čula malo prije ovdje, ali ono čime se nikako ne možemo dičiti je iznimno zastarjeli sustav semafora koji već desetljećima servisira jedno te ista firma. Već sam nekoliko puta na ovom gradskom vijeću upozoravala da se treba modernizirati sustav semafora. Imali smo situacije prošle godine gdje je, dakle, utvrđeno i od strane policije, od strane samih sudionika prometnih nezgoda, od strane pješaka, dakle, od strane vozača, da su uzroci prometnih nezgoda nije bio ljudski faktor. Uzrok prometne nezgode je bio zastarjeli sustav semafora. Mislim da smo svi svjedoci toga kad svakodnevno ili vozimo po našem gradu ili šećemo po našem gradu. Sljedeće od čega također ne odustajemo i smatramo da to je jedna velika sramota što se građanima već desetljećima obećava. Kao što znate, mjesni odbor Sveti Polikarp Sisplac je naš najveći mjesni odbor u cijeloj Istarskoj županiji, broji gotovo 8800 stanovnika. Sjećate se svi kad su bili lokalni izbori, u jednoj stranka na vlasti se slikala na lokaciji budućeg, tada po njima budućeg dječjeg vrtića, što su obećali realizirati do 2021. godine. Ako mene sjećanje ne vara, nisam vidjela niti prethodnih godina od kad su ponovo preuzeli vlast
da je projektno-tehnička dokumentacija za taj vrtić u proračunu, a bog me nisam je vidjela niti u proračunu za 2020. godinu, niti u projekcijama za 2021. niti 2022. godinu. Ono na čemu mi inzistiramo, a što je obećano građanima na području Svetog Polikarpa Sisplaca od strane ove vladajuće garniture, je izgradnja dječjeg vrtića na području tog mjesnog odbora i od toga ne odustajemo. Pohvaljujemo, da tako kažem, program izgradnje komunalne infrastrukture, ima stvarno dobrih projekata i drago nam je zbog toga. Moram priznati da ova, da tako kažem, građevinski stampedo koji nam se događa u zadnja 2-3 mjeseca i koji će nam se još događati u narednim mjesecima u izgradnji manjih rotora, ja to pohvaljujem, iako je to, rekla bih, mjera više kozmetičke prirode, ali svejedno pohvaljujem, bitno će olakšati život svim građanima u ovom gradu. Međutim, ono što smatramo da nije stavljeno, a predložili smo u program, dakle, izgradnje, to je rekonstrukcija ulice Marsovog polja kao jedne ulice koja predstavlja direktnu rutu za ulazak u sam grad i sigurnost u prometu krajnje upitna u toj ulici, budući da ne postoji niti nogostup koji je izgrađen, stoga predlažemo 200.000 kuna u proračunu za izradu projektno-tehničke dokumentacije same ulice Marsovog polja. Nadalje, već danas smo čuli ovdje u nekoliko puta i od strane pozicije i od strane opozicije da Puli trebaju nekakvi dugoročni planovi upravljanja, ono što mi želimo, a što smatramo daleko bitnim od izrade same strategije razvoja grada Pule koja je u proračunu predviđena sa 1.300.000 kuna, ali do toga ću kasnije doći jer ja ne znam kakva je to strategija od 1.300.000 kuna, možda sa nekakvim pozlačenim koricama. Osobno se bavim poslom gdje naručujem puno strategija takve vrste, pa prosječna cijena u Hrvatskoj koštanja nekakve takve strategije može ići eventualno do 300-400.000 kuna, nikako ne 1.300.000 kuna. Stoga, dakle, ono što mi predlažemo je da se napravi jedna druga strategija, odnosno da se izradi dugoročni plan upravljanja, održavanja i izgradnje komunalne infrastrukture grada Pule i sustava upravljanja imovinom. Zato predlažemo da se u proračunu gradi 200.000 kuna. Sljedeće, ono što kad sam iščitavala detaljno proračun, moram priznati da mi poprilično nije bilo jasno, sad sam vidjela tu prezentaciji, da je za program Dolce Vita osigurano 3 milijuna kuna. Doista je kad vidite gledat detaljno program, kad ukucate u dokument CTRL find, Dolce Vita, obnova fasade, to možete naći na jednom jedinom mjestu, tamo negdje u čuturama zgurano, pod komunalne i ostale usluge piše program Dolce Vita i nekakve ostale usluge, energetski certifikati, 14 milijuna kuna. Ja bih stvarno lijepo molila da se u buduće u proračunu, kao što se pozicioniraju i svi drugi kapitalni projekti, da se jasno navede koliko se daje u projekcijama za naredni proračun i u sljedećim projekcijama za program same Dolce Vite. Ono što su neki gradovi napravili, i srednji i veći gradovi, u proračunima za 2020. godinu, zadnji je bio primjer Splita, i to je naš klub predložio već u prijedlozima za financiranje. Svi su osigurali manje više jednake iznose za pilot projekte ugradnje liftova u više stambene zgrade. Mi predlažemo da to bude 1 milijun kuna. Zašto to predlažemo? Pa ne treba biti doktor nauke da se shvati zašto to predlažemo. U Puli je svaka treća zgrada više stambena bez lifta. To će bitno omogućiti kvalitetu života i obiteljima s malom djecom, a i osobama starije životne dobi, posebice ako znamo koliko se čeka na mjesto u domu za starije umirovljenike, a nažalost zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa i sami znate da se u dogradnju doma Alfredo Štiglić neće baš tako ubrzo krenuti. Što se tiče, prvo ću predat predsjedniku gradskog vijeća naše amandmane koje sukladno poslovniku podnosim na samoj sjednici. Imate kakvih primjedbi, kolega Zimolo? Ko da smo na tržnici, da. Što se tiče samog proračuna, kao što smo već ovdje čuli, dakle, proračun je 2009. godine bio 499 milijuna kuna,
Podsjetit ću da tada nije bilo lokalne riznice, a sada 2020. godine sa lokalnom riznicom, kada maknemo 129 milijuna kuna koji se odnose na plaće u osnovnim školama i očekivanih 30 milijuna kuna za Kaštijun, on iznosi svega 423 milijuna kuna. Pametnom dosta koliko je to razvojan ili nerazvojan proračun. Još jedan zanimljiv podatak, rekla bih, ako uspoređujemo 2009. i 2019. koja je prošla, riječ je o iznosu komunalnog doprinosa koji je uprihođen. Dakle, 2009. godine to je bilo 17,5 milijuna kuna, dok je 2019. to 25 milijuna kuna, a znamo da su se tada, u prošloj 2019. godini, dogodile investicije poput Pula City Mola, poput Max Stoje i poput izgradnje još jednog trgovačkog centra Lidl. Tako kada govorimo o nekakvim usporedbama, uvijek moramo imati na umu kakve su bile prošle projekcije proračuna, izvršenje i kakav je prijedlog koji smo dobili danas na stol. Dalje, dakle, ja bih zaista molila da mi se objasni na temelju čega smo došli, kako se došli do iznosa od 1.300.000 kuna za strategiju razvoja grada, posebno uzevši u obzir cifre koje su ranijih godina trošene od strane grada na izrade strateških dokumenata. Za program fasada također molila bih da se jasno navede stavka na kojoj je točno izdvojeno za Dolce Vitu. A također molim obrazloženje za program gospodarenja imovinom, gdje stoji stavka od 9 milijuna 280 tisuća kuna za održavanje stanova i poslovnih prostora, pa bi zamolila da mi se navede o kolikom broju stanova i poslovnih prostora se tu radi, koje korisnih istih. No, da ne bude da samo kritiziramo, zaista pohvaljujemo što prijedlozi koje smo mi bili predložili već i ranijih godina, kupalište Stoja je uvršteno u proračun i vidljivo je, dakle, po iznosu da će se ići u ozbiljnu rekonstrukciju, kao što pohvaljujemo i Kandlerovu, međutim ja vas lijepo molim, kao što sam već jednom rekla i pročelniku Škufliću, da zaista nama vijećnicima, kao i po pitanju uređenja Đardina. Gledajte, mi smo prošle godine u proračun imali skoro 10 milijuna kuna, sljedeće godine pola milijuna kuna. Da li mi zaslužujemo barem neko detaljnije obrazloženje? Pazite, to nije jedna lipa, to nije jedna kuna. Dakle, imali smo 10 milijuna kuna, sad ćemo imati pola milijuna kuna. Ja bih zaista zamolila detaljno obrazloženje zašto se toliko smanjio iznos i ako se već zna što će se raditi tamo. Jer ja kad planiram, vjerujem da svi kad planirate u poslu, kao što je kolegica Raba rekla, svi imamo nekakve planove, imate neko idejno rješenje, neko vam je izradio nekakav nacrt na temelju čega se došlo do tih 10 milijuna kuna za obnovu Đardina. Također isto bi zamolila i za Kandlerovu, budući da smo vidjeli u proračunu da u projekciji za 2021. godinu stoji čak 18 milijuna kuna. I zaista vas lijepo molim da nam dostavite neko idejno rješenje, nekakav nacrt kako bi Kandlerova trebala u budućnosti izgledat, jer mi ovdje u konačnici moramo znat za što dižemo ruke. Hvala. Zahvaljujem. Znači, tvrđujem da je klub SDP HSU-a na tijekom sjednice podnio 7 amandmana po ovoj točci dnevnog reda. Prošlo je malo vremena, međutim, samo da podsjetim da je to propisano, znači, člankom 47 kao iznimna mogućnost da se može podnijeti, međutim, da se u toku rasprave amandman. Šteta, radi se o prijedlozima o kojima je i puno radnje, znači u tijeku savjetovanja s javnošću vaš klub i isticao, da nisu podneseni kao i ostali amandmani u roku, tako da, međutim, tu smo di smo, znači sada vijeće treba samo glasati o tome da li raspravljati o tim amandmanima kao što smo to učinili ranije. Dakle, ovako, obzirom na to, ja bih dao sada na glasanje prijedlog za uvrštavanje tih 7 amandmana Kluba vijećnika SDP HSU podnesenog sada u tijeku rasprave po ovoj točci, pa molim kolege za glasanje.
Gorbelas. Konstatiram da je glasanje dovršeno i utvrđujem da nije prihvaćeno uvrštenje amandmana u raspravu, obzirom da je glasalo protiv 14 vijećnika. Dakle, da li se još netko javlja u ime kluba vijećnika? U ime kluba HDZ-a, da, može. Evo nas opet. Dakle, dalje smo na proračunu. Evo ovako. Proračun je nešto što se planira, kako je napisala pročelnica Sajić, tamo negdje od rujna, ali dobro, ipak pretpostavljam da se on praktički priprema cijelu godinu, budimo realni. Posao vlasti, odnosno službi koje jesu u službi vlasti, političke vlasti, mislim, dakle u gradu, su ti koji rade proračun. Mi koji smo u oporbi, naš posao jest da predlažemo, da li kroz prijedloge, da li kroz rasprave ovdje u vijeću, da li kroz amandmane, prave ili krive, ispravne ili neispravne, i da na taj način pokušamo korigirati, odnosno ubaciti ono što mi smatramo da je, ili prenamijeniti ono što mi smatramo da je po našim stavovima bitno ili bitnije od onog što ste vi postavili u proračun. Dakle, nismo mi ti koji kreiramo proračun, nego ste vi ti koji kreirate proračun. Prema tome, nemojte se ponekad ljutiti kada mi iz oporbe malo žešće nešto kritiziramo ili nastojimo ubaciti ili uvrstiti. To nam je posao, zato i jesmo tu, inače ne bi trebala postojati niti demokracija, niti pozicija i opozicija. Ali ja vjerujem da je svima nama, ili bi nam barem trebala biti namjera, da stvorimo nešto što je najperspektivnije, najsocijalno odgovornije, najgospodarski, dugoročno najisplativije i rastuće za nekakvu iduću godinu, odnosno one projekcije takozvane za idućih nekoliko godina. Grad Pula je za sada, nažalost, izgubila jedan veliki gospodarski div, odnosno tvrtku Uljanik u obliku kakvom je bila do sada. Nažalost, u Puli su, ja ću reći, propale ili otišle i neke druge proizvodne djelatnosti i divovi, pa smo eto sada ostali uglavnom na nekakvoj turističkoj djelatnosti uz nekakve male gospodarske kreatore i eto još nekoliko, moglo bi se reći, proizvođača koji, kao što je napomenuo kolega Ognjenović, danas su tu, ali pitanje je hoće li biti, jer kapitalizam je takav. U kapitalizmu jako odgovarate za ono što se radi, evo Uljanik vam je prvi primjer. I ako to ne napravite, onda ispaštaju svi. A odgovorni bi trebali biti odgovorni, zato se zovu odgovorni. E sad, proračun grada Pule, vi smatrate da je on socijalan, perspektivan, gospodarski, za gospodarski nekakav razvoj, i to je vaše pravo, i na taj način ste i složili proračun. Jer imate službe koje to rade. Mi nemamo službe. Mi imamo nekakve redovne poslove od kojih živimo, i za to primamo plaće, a ovo nam je, moglo bi se reći, kako se kaže u školi, izvan nastavna aktivnost. I moramo za to odvajati vrijeme, rekao bi gospodin predsjednik Sošić, da smo za to nagrađeni našom naknadom od 700 kuna, jesmo, i to je točno.
Ali to ne umanjuje svo vrijeme koje mi moramo potrošiti da bi to sve pročitali, predložili nešto pametno, ali onda bi to trebala biti jedna kreativna rasprava u ovom gradskom vijeću, a ne prepucavanje koje je sada bio kriv 90. ili nije bio kriv 90. Možemo onda i ući i od 50. Pa nećemo nije doći tako. Ajmo gledati naprijed. Bez obzira što se razlikujemo u političkim pogledima, to ne znači da ne možemo zajedno razmišljati o nekim stvarima u budućnosti. I to zajedno probati uskladiti pa podržati, ili u redu, ako se ne uskladimo, ne podržati. To je poanta valjda rasprave o proračunu, jer da nema rasprave o proračunu, bi vi donijeli ono što vi mislite, mi ne bi ništa rekli i to bi tako prošlo, jer imate većinu i to je to. Ali to onda je jednopartijski sustav. Imali smo ga do 90. riješili smo ga se. Prema tome, ajmo razmišljati dugoročno. Nekad se to u socijalizmu zvala petoljetka. A zašto je bila desetoljetka ili dekadska nekakva jedinica, pa još iz rimskog razdoblja? Možemo razmišljati unaprijed, ali moramo razmišljati o gospodarstvu. Turizam je vrlo, vrlo, vrlo krhka grana. Ne da je Bože nekog zla, neću ni spominjati. Ode nam sav turizam, neće trebati ni latrine za turiste. Ali nemojmo to prizivati. Što vam želim reći? Želim reći da gospodarstvo se ne može tanjiti. Mi nismo Sejšeli, mi nismo Tajland. Mi moramo temeljiti gospodarstvo na proizvodnim granama. Ono što je moguće. A turizam neka bude ona nekakva ekstra grana, ekstra prihod od kojeg ćemo ubirati zaradu, da se tako izrazim, i onda to investirati opet u nekakve gospodarske grane ili u socijalu ili u školstvo, pa neka jednog dana bude sve besplatno. Ja sam prvi za to. Jer nemojte misliti da su u HDZ-u teški kapitalisti, pa sada eto, nitko ne razmišlja o socijali. Na nama je da pokušamo pronaći ono što nije dobro u proračunu i ono što mi smatramo bilo bolje. Ali mi ne možemo sad pretresti cijeli proračun i napraviti jedan novi proračun, jer onda mi radimo baš posao. Na nama je da probamo izvući neke sitnice u onom vremenu u kojem sam vam malo prije objašnjavao, pa da probamo iz toga izvući maksimalno ono što možemo. I nitko od nas, odnosno svi mi nismo niti ekonomisti, niti smo računovođe, niti smo knjigovođe. Tako da, uzmite i to u obzir. Mi smo različitih struka ovdje. I baš zato smo i vrijedni. Baš zato smo vrijedni što vam možemo iz različitih perspektiva objašnjavati ono što mi mislimo da je bitno. Jer netko ko je ekonomista vjerojatno vidi ono što je njegovo viđenje stvari. Nekoga ko je profesor tjelesne kulture vidi ono što je njemu bitno. Neko ko je socijalni radnik vidi ono što je njemu bitno. Netko ko je povjesničar vidi ono što je njemu bitno. Novinar, obrtnik, pa da sad dalje ne nabrajamo, kulturni djelatnik, muzičar, glazbenik, pa možemo do sutra tako. Sve je bitno, nema onog što je manje bitno. Da li kulturni razvoj djece u vrtićima manje bitan od gradnje kružnog toka u Rici? Je li ili nije? Ko će to procijeniti? Služba grada to mora procijeniti u nekom momentu, jer mora znati koliko novaca mora odvojiti za nešto. Nisu ni oni vjerojatno u svojim odjelima uvijek presretni što se njima malo uzme pa se negdje drugdje doda. To je normalno, to je tako. Pa se poslije malo tu skine, pa se tamo doda. Ali to je baratanje s novcima koje imaš. Normalno da nije proračun grada kao ni države, kao ni županije, niti bilo čega bezgraničan. Postoji koji kod kuće, imate određeni priljev novca i s time raspolažete. Jer mi nismo ovdje sultani od Bruneja, pa da imamo prihode od, ne znam, 113 dolara u sekundi. Dao Bog da imali, ali eto. Da se vratimo na proračun. Radi se o tome da, ponavljam, vaš je posao da ga kreirate najbolje što možete, a naš je da ukažemo na ono što mi smatramo bitnim iz naših perspektiva. I bez nekakve velike ljutnje u tome ne bi trebalo biti. Vi ćete nešto usvojiti, nešto nećete, nešto ćete ukomponirati, nešto nećete. Kapitalni projekt izgradnje kružnih tokova, prometnih rješenja, spajanja razno raznih cesta. Sad, hoćemo ih zvati kapitalni projekt ili ne, to možemo klasificirati po nekakvim iznosima ulaganja.
da li ćemo nešto zvati kapitalnim projektom. Ali jedna gospodarska zona koju spominje evo kolega Gordić, proizvodna, da se naglasim, možda bi bila zaista bolja od dva kružna toka. Jer dva kružna toka su čekali, a bar brato, 2000 godina. Proizvodna gospodarska zona ne može čekati 2000 godina. Ne kažem da ne treba napraviti kružni tok, prvi. Ja prvi gunđam stalno na cestama, pa kad se nešto napravi novo, mi je stvarno drago, ne mogu reći da nije, da pače. Puno se vozim, pa eto mi svašta smeta i ne smeta. Ali iz najbolje namjere, ne iz neke loše. Ali proizvodnja, vraćam se na onaj problem s turizmom, proizvodnja mora biti ipak temelj razvoja ovog grada, jer turizam, vjerujte mi, radim u njemu, je vrlo krhak. Vrlo, vrlo krhak. Sutra neko proda turističku tvrtku, ovo je raskomada i za tri dana nemate ništa. Vjerujte mi. Ne da je Bože ono što sam rekao, nečeg ružnijeg, da sad ne kažem ovdje, niti to izgovorim, pa nema ni turiste, niti za latrine, niti će nam trebati pristanište za kruzere, niti takve slične stvari. I sami ćemo se voziti po kružnim tokovima koliko god nas ima. Zato razmišljamo o gospodarstvu, o ulaganju, o proizvodnji, pa makar i čavala. Klub HDZ-a, obzirom da ste uvrstili neke stvari, ono što smo mi predlagali, bili su tu neki prijedlozi, nećemo biti protiv, ali evo ostaćemo suzdržani ovaj puta. Uz nadu da uvijek postoji dalja mogućnost razgovora, zahvaljujem se zamjeniku Robertu Cveku što nas je pozvao i što je otvorio jednu novu stranicu u komunikaciji sa oporbom. Mislim da je to dobar korak, to moram rekao bi pohvaliti, nema razloga da to ne napravim, i mislim da je to dobar korak ka tome da se dosta ranije krene u kreiranje i da zaista oporba i kreira na neki način proračun, da to ne radite samo vi u ovom momentu, vi kao pozicija, pa da se to zaista zajednički doslovno napravi. Toliko od mene, hvala lijepo. Zahvaljujem. U ime kluba IDS-a i partnera, može. Dobro večer još jednom. Pa ja neću toliko detaljno ulaziti u pojedine brojke, kao što sam na prethodnoj točki rekao. Dakle, ova točka gdje je brojčano izlažen proračun je samo prethodna rasprava stavljena u novčane jedinice što smo pričali. Međutim, moram se osvrnuti na nekoliko stvari. Jedna stvar je, dakle, da se govori o tome da ova, dakle, uprava grada i ovaj proračun ne potiče gospodarstvo. Ja mislim da to baš i nije tako. Prije svega imali smo vidjeti direktno ulaganje u gospodarstvo, dakle, od sufinanciranja kamata, od pomoći prijava na europske projekte, od smanjenja komunalnih naknada, ali nemamo isto tako zaboraviti da jedno od većih ulaganja u gospodarstvo i proizvodno je upravo ono što vi kažete, šminkanja nalazi se ispod zemlje. Dakle, plin kao jeftini energent definitivno može pomoći gospodarstvu. Infrastruktura je bitna. Pula, odnosno gradovi, nisu gospodarski poduzetnici koji će otvarati određena poduzeća i zapošljavati ljude u njima, ono je tu da napravi uvjete da gospodarstvenici mogu raditi. To se vidi kroz nekoliko način. Prije svega od ulaganja, budimo realni, u škole osnovne i srednje. Recimo, srednje škole imali smo obrtničku školu, imali smo tehničku koje su unaprijeđene, da ne idem sada prema dalje. I druge stvari sa infrastrukturom koje ovaj grad daje. Dakle, nekome sada, ako ima proizvodnju, korištenje prirodnog plina će mu značajno smanjiti, osim, dakle, troškova, a i prilog manjem zagađenju grada, nego nekad kad je to morao raditi na naftu ili na struju ili na nešto drugo. Radi se o prometnicama, da vidimo da li ti ljudi mogu na neki način dopremati ili ne stvari što su im potrebne. Dakle, naglasak je na infrastrukturi. I kada se kaže šminkanje sa kružnim tokovima i ulica, ja mislim da svi ste vidjeli da kada se ulica kopa, da onda se radi i kanalizacija, radi se vodovod, radi se plinovod i sve ona infrastruktura koja je potrebna. Prema tome, reći da se samo nešto šminka je nešto što mislim da niti malo nije u redu. Nadalje, kada govorimo o društvenoj djelatnosti i o socijali, s jedne strane, kada se želi naglasiti kako bi izdvajanja za neke stvari koje su se tražile minimalna, kaže se ima se proračun od preko pola milijarde, a nema se
milion kuna za nešto što onda djeluje puno. Ali kada se raspravlja o proračun, onda se kaže kada maknemo ove stavke koje su samo prolazne kroz proračun, kaže se da je manje nego što je bio 2009. da ima dakle 400 i nešto miliona. E sada, s jedne strane se želi napraviti rashodi sve veći, a s druge strane non stop se traži onaj dio koji puni proračun da se smanji, dakle to je prirez. Dakle, u jednom izbalansiranom dijelu koji se jedva dobije, smanjivati prirez, dakle prihode, budući da prodaja imovine i druge stvari ne možete upotrebljavati za to, nije baš u skladu s time da se traži da se povećavaju i rashodi sa druge strane, tako da smatram da taj dio nije. Što se tiče ulaganja u, dakle, od predškolskog odgoja pa nadalje, dakle, i pomoć za jednokratna za novo rođenu djecu i tako dalje, to niko ne radi zato što to ne želi. Međutim, ako želimo jedan demografski razvoj, onda ja mislim da je ono što je puno bitnije, nije ta jedna jednokratna naknada, nego je mogućnost da se zna da će ta djeca, znači da će roditelji, majke naročito moći raditi, zato što im djeca mogu ići u vrtić, mogućnost da će ta djeca više manje biti u jednoj smjeni, da će imati produženi boravak i druge aktivnosti koje smo prije čuli. Dakle, taj dio koji slijedi kasnije, po mom sudu, je puno bitniji nego samo jednokratna naknada. Vidjeli smo da je ove godine povećano i 3 miliona za socijalna davanja, kao što smo vidjeli kroz cijeli niz, ja, dakle, ne bih ulazio to. Pričati o tome, dakle, da ovaj proračun nije socijalan, nije razvojan, mislim da ne stoji. Dakle, mi pomažemo gospodarstvo, a da ne pričamo o tome u kojoj mjeri je grad Pula, pa i oporba bilo uključena, trudio se da zadrži Uljanik ili se trudio za bilo koje poduzeće koje je bilo u Puli u problemima da se nađe izlaz za to poduzeće. Dakle, mi smo veoma svjesni toga da treba proizvodnja, da treba industrija u Puli, ona uvijek je dominantna i u tom smjeru ide i razvoj ovoga grada. Ali mi ne možemo raditi tvornice, mi moramo stvoriti uvjete, kao što sam rekao prije, za jednu gospodarsku zonu. Dakle, Pula je prilično skučeni grad koji je dugo vremena, dakle, bio i dijelovi pod vojnom upravom. Ako napravite kao što je predviđena taj son ili koja gospodarska zona koja se nalazi možda na 500 metara od granice Pule, pa i naši valjda će iz Pule privrednici moći biti u njoj. Dakle, imamo mi tih nekoliko gospodarskih zona, ali ono što smatram je puno bitnije dovesti infrastrukturu i to jeftinu infrastrukturu ljudima za proizvodnju. Mislim da grad Pula je grad koji dosta ulaže i u druge dijelove kvalitete života, dakle zaštita okoline, vidimo da je nabava autobusa sa smanjenim, dakle, ispušnim plinovima, sa, bez obzira što ima problem Kaštijun, ipak je to jedan samo od dva koji su radili, nadamo se da će biti i riješen, selektivno odvajanje otpada i druge stvari. Mislim, kažem, da u ovoj situaciji, ako govorimo o proračunu od pola milijarde koje zvuči pompozno, maknemo stvari koje, dakle, samo su prolazne, ono što ostane, ne možemo nakalemiti dodatne troškove, a smanjiti prihode. A onima kojima je pomoć potrebna kroz socijalu, rekao sam već ranije, imamo, danas smo imali nekoliko odluka, ali još od prije postoji cijeli niz drugih mogućnosti, drugih odluka koja pomažu socijalno ugroženim stanovnicima našega grada. Danas je bilo dosta i dodatnih, dakle, primjedbi na još neke ceste ili što bi se trebalo graditi, pa tu je se određena kontradikcija. Najprije se govori da se puno radi, onda se još toga ubacuje unutra. Ja mislim da će sa nekakvim tempom gradnje svi dijelovi grada, od periferije do centra, biti obuhvaćeni, kao i Đardini, kao i, dakle, Kandlerova, kao i vjerojatno Prvom Meska jednog dana i sve drugo. A što se tiče, to se slažem da bi ova Marsovog polja ulica trebala se vjerojatno prije ili kasnije srediti, ali čini mi se barem da u većini dijelova ona ima pločnik sa desne strane. Kad si do doma braće Ribar, do rotora na prekomorskih brigada, mislim da s desne strane je napravljeni pločnik i rasvjeta, koliko mi se čini. Ovoga, kažem, ja ne bih ulazio u brojke zato što ovaj rasprav o proračunu je samo stavljanje u tablicu onoga što smo imali u prijašnjoj točki. Evo, hvala. Zahvaljujem. Otvaram pojedinačnu raspravu. Da li se netko od vijećnika, kolega Gordić?
Zahvaljujem. Pa evo, ja sam tu uočio, znači evo, vjerojatno će se još neki od kolega osvrnuti na tu točku. Kao što je rekao gospodin Buljučić, lijepo, već smo prošli dobar dio rasprave pod prethodnim točkama, znači program građenja, održavanje kultura i društvene djelatnosti, pa se ne bi previše zadržavao oko toga, nego bi se zadržao na strategiji razvoja koja je predviđena 1.300.000 kuna. Osobno tome među prvima ubolo u oko. Druga stvar koja me ubola je projekcija za 2021. i 2022. Znači za projekcija za 2021. sam vidio tamo planirano nekako zaduženje, odnosno kreditni primitak u iznosu od 48 milijuna kuna, pa bi bilo lijepo možda da u jednoj raspravi saznamo što se to planira za iznos 48 milijuna kuna, a za 2022. čini mi se 25 milijuna kuna, ako sam dobro zapamtio. Međutim, vratit ću se natrag na strategiju razvoja grada. Ja ne mogu vjerovati da tako nešto košta 1.300.000 kuna, pogotovo iz razloga što sam vidio tamo obrazloženje koje piše da će tom strategijom se definirati nekakva vizija i opći ciljevi grada. Pa nekako se pitam šta nije da ciljeve definira politika. Znači onda nemamo po nekakvoj ideologiji, znači nekakvim svjetonazoru, vrijednostima koje politička stranka, odnosno opcija zastupa i sukladno tome definira nekakve ciljeve koje grad želi, odnosno društvo želi postići. Po onome što sam ja vidio, nisam nigdje vidio, jer gledao sam strategiju razvoja grada koja je rađena zadnja, tamo apsolutno nigdje se nije naveli nikakvi ciljevi, konkretni, ništa. Znamo kakav cilj mora biti. Znamo što je strategija, znamo što je cilj. Mi nismo nigdje vidjeli niti ciljeve koji su mjerljivi, ne znamo da li su realni, da li su dostižni, ništa ne znamo. Znači, mi ćemo platiti nekome 1.300.000 kuna, da nama netko nešto napiše, što je pitanje da li ćemo ikad po tome se ravnati. Ja smatram krajnje, ako bude nekako, da se kaže, obvezujuće u smislu bilo koja vlast koja dođe nakon ove ili ostane ista, smatram da je smiješno da imamo nekako dokument koji je plaćen, opet kažem, 1.300.000 kuna, da obvezuje, a znamo da su promjene nešto što je stalno, barem u današnje vrijeme. Što se tiče same te strategije, opet se vraćam na nju, smatram da se taj novac može puno bolje utrošiti, smatram da nitko osim nas samih ovdje ne može znat što Puli treba, a najmanje netko ko će doći, pretpostavljam, izvana s obzirom na takav iznos, da će nama definirati kako mi trebamo voditi grad, odnosno u kojem smjeru. Proračun kao proračun, već smo više manje sve rekli, kolega Jurkić je istaknuo, evo ja sam isto već rekao da mi možemo bi napisali kompletan drugačiji proračun. Radi se, ja poštujem, svako ima svoju viziju, SDP u ovom slučaju sa koalicijskim partnerom ima svoju viziju grada, vi ste predvidjeli razvoj grada, nažalost, ono što ja zaključujem, isključivo u ugostiteljskom smjeru, nemamo nikakvih proizvodnih zona, što kažemo, znači ja se slažem s gospodinom Buljunčićem što je rekao da treba biti prihvatljiv energent koji je osnova za bilo kakvu proizvodnju, međutim, mi s druge strane imamo jedan veći problem koji dolazi do izražaja, govorimo o cijenama prometne povezanosti, znači mi ne raspravljamo kako će utjecati na standard građana Pule izgradnja dovršetka, odnosno Y-a u punom profilu, s obzirom da se najavljuje da će biti, odnosno sam čuo da će cijena cestarine porast na duplo. Znači to su nekakvi bitne stavke koje mi moramo raspravljati za ovaj grad, odnosno za stanovnike ovog grada, a mi se razbacujemo novcem, odnosno nemamo novca za novorođenčad, ali imamo za nekakvu strategiju koju ćemo vjerojatno prve prilike baciti. Hvala. Zahvaljujem. Javio se za repliku kolega Boljunčić. Pa, dakle, da grad vidi samo u ugostiteljsku cilj, ja mislim da nije točno, zato što ovaj grad je pokazao dosta puta, jer naglasio sam i da je oporba bila kada smo se borili u biti za svaku proizvodnu aktivnost. Ali jedan samo primjer kako gledate. Mi smo danas imali u većničkim pitanjima
problem Luke Pula i njihove dizalice. On je u problemima zato što je kod krizne situacije najam ovoga, kako bih rekao, kvadratnog metra u tom prostoru smanjen, i to značajno, zato da bi ti koji se nalaze u toj Luci Pula mogli raditi, a ne da bi otišli. I to je nju dovelo u probleme. Ona izlazi van, gledajući da se radi Ipsilon i drugo, da bi kupila dizalicu s kojom bi se mogla raditi. I sad su oni, malte ne, da ne kažem šta, po vama. Mislim, da li je to vaša vizija gospodarstva? Dakle, ta gradsko poduzeće ušlo u problem jer je smanjilo najam prostora da bi oni koji su tamo radili ostali što duže. A išlo je sa ciljem da se iz toga izvuče sa nekakvim novim aktivnostima, jer od Evrope, kad smo ušli, to više nije baš duty free i tako dalje, i najosve na svaki način, recimo, pronaći način kako bi se mogli, pa i sa dizalicama kojih treba, pa kako se zna da li je ekonomska kriza u svijetu? Ja isto nisam ekonomista. Gleda se koliko je velikih dizalica na gradilištima. Ako ima ih na tržištu velikih dizalica, onda kažu da je problem. Zahvaljujem, replika isto. Kolegica Rabar, može. Samo Rabar, isto repliciraj, na kraju vi odgovarate svim replikama. Tako je od uvijek bilo. Replike najprije, pa onda na kraju odgovarati. Hvala. Pa replika je najviše vezana, naravno, za strategiju na kojoj se kolega Gordić najdulje zadržao. Prvo ću komentirati iznos. Kolegica Radolović je prije isto istaknula da je već upoznata sa nekakvim cijenama kad se rade strategije. Dobro, međutim, više mislim da se odnosila na strategije pojedinačnog područja, koje naravno da koštaju manje, jer je puno lakše napraviti jednu strategiju kad imate samo jedno područje koje ta strategija pokriva, recimo strategija razvoja poduzetništva, ili ako radite strategiju razvoja grada, gdje morate obuhvatiti apsolutno sva područja koja postoje na razini našeg grada, da bi se mogla donijeti razvojna strategija grada. Ciljeve u strategiji, kolega Gordić, koje ste spomenuli, svaka strategija, ne znam da li znate, ima u sebi ili mjere, ili prioritete, ili ciljeve, ovisno kako koja strategija to nazove. U ovom slučaju, u opisnom dijelu se to zove cilj, međutim, svaka razvojna strategija mora sadržavati nekakvu viziju, ciljeve, u kojem smjeru se, u kojem području što želi razvijati dalje. Isto tako, ta izrada se ne radi na temelju politike, odnosno ciljeve toga ne definira sama politika, nego taj vanjski ko napravi strategiju na temelju raznih metodologija, odnosno ovisno koju izabere. A u svakoj metodologiji vam se rade brojna istraživanja da se vidi postojeće stanje prvo na tržištu, odnosno ovisno opet o kojem području govorimo. Nakon toga imate i razno razne fokus grupe sa specifičnim sudionicima iz tog sektora, iz te domene, da biste donijeli eventualno nekakve te ciljeve, mjere, prioritete za pojedino područje. Prema zahvaljujem, tome, ciljeve... okay. Eko vrijeme je isteklo. Gordiću, možete odgovoriti na replike. Zahvaljujem. Evo, gospodinu Buljunčiću ću samo odgovoriti to da očito Luka Pula ima neki drugi problema s obzirom da neke druge troškove ima kada najam prostora im ne donosi nikakav profit. Znači, očito imaju prevelike troškove na nekim drugim stavkama koje treba očito razmotriti, pa eventualno iskresati ako se već bave isključivo iznajmljivanjem prostora. Što se tiče kolegice Rabar, pa gledajte, znači, meni je... Ja ne volim te strategije, iskreno da kažem, iz prostog razloga što kad vidim... Evo, prvo ću vas pitati koliko košta, koliko je plaćena prošla strategija, znači, koliko je plaćena prošla strategija koja je izrađena za grad Pulu. A druga stvar koju mogu konstatirati da previše teksta gubi ono mjerljivo. Znači, ovo sve što vi pričate, ja sam svjestan toga i znam kako izgledaju projekti, odnosno strategije i unutar njih akcijski planovi i sve ostalo. Međutim, radi se o tome da ne možete mi pričati da sad dođe taj konzultant nakon što napravi strategiju, da vas ne pita kao naručitelja, a što biste vi, u kojem smjeru biste htjeli ići? Nemojte mi reći da biste vi sad rekli da dođe strani konzultant i kaže na mjestu arene bi možda bila dobra tvornica, da ćete vi reći, ba dajmo mi srušiti arenu. Znači, zahvaljujem. Mislim, ja govorim, kolega. karikiram maksimalno. Evo ga. Pa, mislim, čak sam pustio malo da završite misao, ali razumjeli smo ono što ste smatrali bitnim istaknuti. Ok, dakle, nastavljamo se sad na temeljnu onu raspravu, lijepo, vješničko.
ćemo dati prednost kolegici Radolović, može. Zahvaljujem predsjedniče. Dakle, ono što još primjećujem u proračunu, a napominjem, sve amandmane koje ste dobili u toku rasprave, dobili ste ih i u sklopu prijedloga za uvrštenje u proračun. Jedan od tih je bio također od naših prijedloga i povećanje sredstava svakom mjesnom odboru, budući da, evo reći ću, stranka koja je na vlasti se uvijek hvali decentralizacijom, pa ja ne vidim zašto onda ne bi sproveli decentralizaciju na mjesne odbore. Mi zaista smatramo da je 20.000 kuna koliko svaki mjesni odbor ima za male komunalne akcije, izuzetno ne, 20 onako kako ideš po proračunu, pa 130, ali dobro. 130 kad se sve zbroji skupa, mi smo predlagali da to bude 200.000, to je zaista, rekla bih, evo, kozmetički zahvat koji ne bi predstavljao veliki financijski zalogaj u proračun, međutim, niti to se nije prihvatilo. Sljedeće primjećujemo iz godine u godinu da i dalje u proračunu nema sredstava za projektno-tehničku dokumentaciju, barem za dogradnju osnovne škole Kaštanjer, mi smo i to predložili, rečeno mi je da je problem imovinskih pravnih odnosa, pa bi ja zamolila ako mi se može dostaviti korespondencija koju je nadležni odjel vodio sa Ministarstvom državne imovine ili s kim već na nacionalnoj razini, da vidimo u kojem roku je eventualno moguće riješiti te imovinsko-pravne odnose, budući da je smiješno da se nastava tamo odvija u dvije smjene dok svi drugi učenici imaju bolje uvjete da idu samo u jutarnju smjenu u školu. Što se tiče, dakle, same strategije, vratit ću se opet samo na nju da kratko kažem da strategije razvoja većih gradova, dakle Pula, kao što nas je kolega Zimola uputio, spada u srednji grad, veličine srednjeg grada. Strategija većih gradova vam je koštala pola miliona kuna ako uzmete sve druge gradove u Hrvatskoj. Ja ne znam što će ta strategija sadržavati, da li će tu biti nekakva cost-benefit analiza, da li će tu biti akcijski plan s ciljevima i mjerama koji nije nužno dio svake strategije. Već sam zamolila prije obrazloženje, pa ću moliti to i sada da nam se objasni. I također, grad je nedavno objavio da je krenuo u popisivanje fasada derutnih i opasnih za živote građana. Najavili su nekakve kazne. Pa me zanima kakve će se to kazne provoditi, ne vidim u proračunu nikakve financijske projekcije na tu cifru ili su možda stavljene negdje drugdje. Koliko ste predvidjeli da ćete od građana uprihoditi na temelju kazni što imaju ljudi derutne i opasne fasade. Hvala. Zahvaljujem. Ko se javio još? Sad ćemo malo HDZ čut. Čuriću, može. Hvala lijepa. Samo vrlo kratko, znači da ne bi bilo nikakve nejasnoće. Najbolji grad za 2019. Pula, pobjednik u kategoriji gospodar, veliki grad. Tako vam piše. Veliki grad. Ja sam uslikao i piše veliki grad. Da ne bi bilo zabune. A sad idemo dalje vezano za što sam htio reći oko proračuna za 2020. godinu koji ćemo, oko kojeg ćemo se izjasniti kroz vjerojatno nekoliko minuta. Ja bih pozdravio činjenicu da je to, kako je rečeno, najveći proračun koji smo mi imali u gradu Puli do sada. Pozdravio bih također neke nove trendove u odnosu prema oporbi vezano za ove sastanke koje ste inicirali. Mislim da je to dobar trend. Već sam to pohvalio i kolega Jurkić je pohvalio, ali zaista to je jedan lijepi iskorak. To je lijepo i nastavite u tom pravcu. Također mislim da je lijepo da ste neke amandmane u svakom slučaju od nas prihvatili na strani HDZ-a i zahvaljujem na ovom amandmanu kolege Jurkića koji ste prihvatili. Svakako to nama daje jedan osjećaj da smo zaista ovdje s razlogom, a ne samo da da radimo na prijedlozima, a da nas niko ne čuje. Znači, evo, čujete nas, to je dobro, hvala vam. A možda za kraj mojeg obraćanja bih htio vam pročitati još jedanput nešto što je došlo od jedne građanke. Znači, ja ne znam da li, ne vjerujem da je ona naš niti glasač, možda je potpuno apolitična, ali draga osoba i poslala je sljedeće, pa možda u tom smislu kako treba nastaviti sanjati, treba nastaviti očekivati bolje, veće, jače. Znači, kaže gospođa, ne bi li bilo lijepo pretvoriti Pragrande u jednu zelenu oazu? Pošto se nalazi u samom centru grada, lijepo bi bilo svoje djeci u nasljeđe ostaviti botanički vrt ili arboretum, primjerice sa staklenom dvoranom u kojoj bi se mogli održavati razno razni eventi i onu riječicu pretvoriti u nekakvo jezerce. Zvuči kao san,
ali isto tako u ovom našem gradu ima sposobnih, vrijednih i ambicioznih ljudi koji mogu, znaju, hoće i žele. Pa eto, zelene su površine blago našega grada i mogu biti savršeno uklopljene u urbani dio, a treba ih samo malo dotjerati. To je dopis koji sam ja dobio. E sad, ja sam na onom sastanku, kad smo imali i iznio taj prijedlog, znači to nije moj osobni, ja sam samo tu jedan zvučnik preko kojega je išao prijedlog te građanke. I zašto to sad ovdje navodim? Jer mi je bilo interesantan odgovor gospođe Ingrid Bulijan, zamjenice pročelnika Upravnog odjela za prostorno uređenje, ona je tamo sjedila i ona je kazala, slažem se, to je u našim planovima. Ja sam kazao, pa od kad je to u vašim planovima? Pa već jedno 15 godina. Ja kažem, znači, 15 godina imate istu gradsku vlast i 15 godina je u vašim planovima. Sada opet nije konkretno ovdje u ovom proračunu, ali u planovima. Znači, to je ono što je kolegica iz SDP-a rekla, da mi radimo na tome, pa nije to dovoljan odgovor reći mi radimo na tome, pogotovo danas kad smo u Europskoj uniji i kada se sve radi strukturirano i kada se planira po 3, 4, 5 godina unaprijed. Ako mi u 2020. nemamo konkretno riješene papire, ako ništa drugo, vezano za Pragrande, onda stvarno, evo, meni je žao što ću morati reći, ali vjerojatno znači ni sljedećih 15 godina ovaj san koji je građanka opisala, neće se ostvariti. A zašto ne? Znači, naprosto smatram da bi trebalo više biti konkretan u tim proračunima. Mi smo davali prijedloge, građani su davali prijedloge, ovdje je pročelnica pokazala da se radi na tim planovima. Evo, ja konkretno u ovom primjeru oko Pragrandea, mislim da bi to stvarno bilo lijepo da se napravi baš ovako kako je ova gospođa predložila. I mislim da to nije ni politička tema, da je to naprosto jedna tema za ljepši grad, za zeleniji grad, a na kraju krajeva zašto ne? Zahvaljujem. Kolega Ognjenović, jel da, vi ste se javili? Jurkić, dobro, dobro, malo miksam, može, kolega Jurkić. Evo, ja bi se praktički nadovezao sa još jednu ili dvije sitnice na proračun. Trunčicu ću se vratiti na one stanove koji su spomenuti i u proračunu, jer ste predvidjeli i određene novce za kupovinu nekih stanova, kao i za sufinanciranje iznosa najamnina stanove za one kadrove. Dakle, pričali smo o bolnici, odnosno o kadrovima potrebnima za opću bolnicu Pula, ali dobro, to se praktički može primijeniti vjerojatno na sve deficitarne kadrove. E sad, mene zanimaju prvo dvije stvari. Vratit ću se na onih 113 stanova koje sam spomenuo, jer sam dobio informaciju, ali mislim da je to relativno lako provjerivo, da većina tih stanova u kojoj su ljudi ilegalno useljeni, uredno posjeduju priključke za struju i vodu. E pa sad, netko je to uključio. Ema, mene zanima kako je moglo biti uključeno ako su ljudi unutra bespravno useljeni. A HEP znamo da poprilično ažurno isključuje struju, jer vas isključuje struju za puno manje iznose, a kamoli ako, dakle, niste legalno uopće u stanu i kome se isporučuju računi. Dakle, to je jedna stavka. Ali zašto vam to napominjem? Jer se radi o boljoj iskoristivosti nekretnina grada Pule, jednako tako i za vodu, dakle po istom principu možemo, mogu pitati praktički, odnosno čudit se, da tako kažem. A radi se o tome da se predviđaju novci za kupnju novih stanova, što da pače u redu, hvala Bogu, neka je, ako se može, nek se kupi. Ali opet se vraćam na to da mi se čini da je malo previše stanova, visi u zraku, a imamo ih kome dati, bili to deficitarni kadrovi ili redom po listama kome je sve potrebno. Tako da, eto, moram priznat da me to ponešto čudi. Ne bi previše duljio po nekim drugim stvarima, mislim da smo se više manje svi, što bi se reklo, rekli i napomenuli. Iskoristit ću trenutak, pa neću koristiti repliku kolegi Boljunčiću prije što je nešto govorio, pa ću samo reći, kada djeca krenu u jaslice, imaju barem godinu dana, odnosno moraju imati godinu dana,
ali do te godine vam potrebni su vam neki novci. A novorođenačka potpora se zove novorođenačka potpora. Samo ime govori čemu služi, a ne za potporu u jaslicama, odnosno u vrtičkoj dobi. Tako da eto, opet se vraćam na to, ali čisto da bi malo iskristalizirali neke stvari. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Ognjenović. Dobro večer još jedan. Pardon, samo replika. Replika. Može. Pa ja, koliko čini, nisam rekao da potpora za novorođenče služi za plaćanje jaslica. Ja sam samo rekao da za demografski, dakle, prirast u gradu je možda od same te jednokratne potpore bitnije da li će se u nekoj kasnijoj fazi moći dijete staviti u vrtić, da li će roditelji, naročito majka, naći posao, da li će imati jednokratnu nastavu i te stvari. Neko ne da vi dobijete novac kojim plaćate vrtić. Tako da vjerojatno je došlo do nekog šuma. Zahvaljujem. Za riječ kasnije, ok, ništa, u redu, dobro. Želite odgovoriti na repliku? Može, Jurkiću, odgovorite na repliku. Rekli bi, nećemo se ne prepucavati njimi, to je bila namjera. Htio sam samo reći da jaslice i bilo kako drugo subvencioniranje, naravno da pomaže pri tome, ali opet se vraćam. Pričamo o dvije različite stvari, kao da imamo dva vlaka na različitom kolosijeku. Novorođenačka potpora služi da kada u momentu kada dobijete dijete, da vam neki iznos pomogne, da vas ne bi rekli za tuču u plaći. Razumijete čemu to služi? Jer do godine dana djeteta i sve potpore i ostale olakšice koje se dobivaju su hvale vrijedne. To je nesporno. Ja to uopće ne osporavam. To sam naglasio nekoliko puta. Pričam u ovoj početnoj fazi. Kada ako imate niske plaće, čak i ako imate prosječne plaće, vam su vam troškovi poprilični. Ali kažem, to vjerojatno svi znaju. A nemojmo negirati to. Ognjenoviću, može. Pa, upravo tijekom ovo, želim se nadovezati na ovu priču sada. Pričamo da smo mi razvijeni grad, veliki prihodi, dobro se živi. Gospođa Sajić je iznijela podatke koliko je ljudi ovdje zaposleno u ovom gradu. Isto je iznijela podatak da je prosječna plata, neto plata 5800 i nešto kuna. Cirka 5840. Molim? 5500. Još gore. Molim? Pa od poduzetnika, ne od privatnih poduzetnika. Rekla je od poduzetnika. Je li tako? Nije rekla privatnih, nego poduzetnika. Ja sam dobro pratio. Zašto da govorim? Zato što prosječna plata u Republici Hrvatskoj za prošlu godinu neto plata je bila 6200. 6242. Pa toliko o tome koliko smo mi lijepi, uspješni, koliko se ovdje dobro živi. Što bi rekla gospođa Račeš, ovdje ljudi doseljavaju, znamo zašto doseljavaju, ali nemojmo zaboraviti da iz ovog grada obitelji isto iseljavaju. Mi imamo manju plaću nego što je prosječna plata Republike Hrvatske u ovom gradu. Što je rekao gospodin Boljunčić, to je direktno vezano za prirez. Ako mi postajemo trgovački grad, a postajemo, to, u tom pravcu se kreće, plate će biti samo manje, jer smo svjesni da je plaća u trgovini jako mala, 4 do 4,5 tisuće kuna, pa i manje. Iz tih malih plata, neto plata, se uzima jako malo ili ništa prireza. Pa prema tome, prihodi će biti samo manji. Nama treba biti intencija, ono što smo rekli svi ovdje, probajmo na bilo koji način dovesti, napraviti poduzetnu zonu ili bilo što drugo, da dovedemo industrije koje mogu stvarati novo stvorenu vrijednost. Možda nemamo tu teritoriju, graničimo sa općinom Vodnjan, sa gradom Vodnjanom. Teritorij je blizak, ajmo se dogovoriti s njima, prostora ima. Probajmo sve napraviti da sve krene u tom smjeru. Jer sama plata u ovom gradu, što je brojka, pokazuje da ovdje nije baš tako sve bajno ni savršeno. Ako je prosječna plata 6200 u Hrvatskoj, a mi imamo 5 i nešto, pa oprostite. Mi možda živimo u lijepom okruženju, mi jesmo tu na moru, nam je tu lijepo. I oni koji dođu iz Slavonije, gdje u okruženju je nastao pustoš, gdje vidi budućnost, da dođe tamo gdje je još uvijek koliko toliko dobro.
dobro u odnosu na tamo gdje je do tada živio. Ali ne znači da je ovdje sve super, jer obitelji iz ovog grada iseljavaju. Obitelji, ne pojedinci, obitelji. Pa prema tome, trudimo se da svima popravimo standard. I onima koji su sada tu žive i koji će doći. A pogotovo ono što sam rekao, mladim obiteljima. Da im bude cilj, da im se pomogne da ostanu tu žive. Samo toliko, hvala. Zahvaljujem. Javila se za riječ kolegica Dijana Kukić-Dasko. Dobro večer svima, poštovanje. Zbilja me veseli kada od kolege iz HDZ-a čujem da se zalaže za novorođenačke naknade, kada evo ja još i za drugo dijete čekam obećanih 1000 eura za novorođenče. Govorim o troškovima života, oprostite kolega, pusta sam vas saslušala, saslušajte vi mene. Govorim o troškovima života s djetetom. Da li znate da trudnice u visokorizičkim trudnoćama imaju limitirane naknade, dok neko sa uganutim prstom, prehlađenim grlom, glavoboljom dobije 70% svoje plaće? Da li znate da drugih 6 mjeseci gdje trudnice ili majke, čak i očevi, nemaju gdje s djecom, a dobiju opet limitirane naknade gdje za visokoobrazovane to je možda 10-15% njihove plaće, gdje opet naglašavam neko na običnom bolovanju dobije 70%? Da li će 1000 kuna naknade njima pomoć ih prehraniti i drugih 6 mjeseci, ili će im to pomoć ako napravimo proračun koji razmišlja da li ti ljudi imaju gdje raditi, da li ima poduzetnika u tom kraju, da li imaju ti ljudi gdje staviti djecu da bi se mogli zaposliti. Da se vratim, Pula ima broj djece puno, puno veći nego većina tih gradova koji nude velike, velike naknade za novorođenačku naknadu. Međutim, jednom kad se dijete rodi, šta dalje? Trebate imati posao, trebate imati vrtić, trebate imati školu, trebate imati dopunsku nastavu, trebate imati sportove, trebate imati sve nešto što ovaj proračun dodatno nudi. Dakle, ne želimo da Pula bude socijalni slučaj gdje samo pomažemo socijalnim slučajima, samo krpamo lošu socijalnu politiku vlade od loših mirovina, loših pomoći za novorođenčad, loše porodiljne naknade i rodiljne naknade. Pogledajmo da u Puli imamo prihvat djece u vrtićima, dakle, kod god želi, ima mjesto u vrtićima. Kada bude potrebe za to, otvara se nova skupina, kao recimo na Velom Vrhu, gdje se otvara za djecu koja tijekom godine pune godinu dana. Samo ću reći, moje dijete puni u 4. mjesecu godinu dana. Mene će mjesto čekati. Koji bilo koju drugu mamu koja živi u Puli, bez obzira što to dijete puni u 4., 5., 6. mjesecu, a ne u 9. ili 8. kada zapravo kreću upisi. Gospodarski rast, tamo slušam kako je kod nas loše, od oporbe kako ne valja, međutim, nisu svi samo teška industrija, nije industrija samo ono što vidite, nisu industrija samo dizalice. I sama radim u ICT sektoru. Mi, dakle, svake godine ICT sektor raste u Puli za 50-60%. Mi ne možemo naći dovoljan broj stručnih kadrova kolika je potreba za sam rast, ne samo u Puli, u cijeloj Istri. Znači, to je ono što mi želimo privući. Privući mlade i stručnjake, mlade resurse. To su visoke plaće, to nije isključivo turizam. Međutim, to zahtijeva i onaj drugi dio da se pokrije. To zahtijeva otvaranje novih smjerova na fakultetu, što se također radi. Tako da nemojmo gledati da industrija je isključivo dimnjaci, isključivo, dakle, budimo u smjeru prema zapadu. Nemojmo gledati šta je bilo 91., šta je bilo 81., 61. i slično. Dakle, ok, slažem se, katastrofa se desila, Uljanik više ne radi. Međutim, ti ljudi danas, većina su našli novi posao u slične ili približno slične struci uz prekvalifikaciju. Ali ajmo se fokusirati na ono što je budućnost. To je ICT tehnologija, to su 3D printevi, to su, dakle, znanje. Nije više isključivo znanje samo što znaš raditi s rukama, nego i što sa glavom. Evo, ja bih se samo složila da se apsolutno podržavam trenutni proračun i mislim da je stvarno razvojni, a ne samo krpanje i potpomaganje socijalnih slučajeva. Hvala. Da, svako od vas će dobiti. Vi se javljate za repliku ili za raspravu poslije, može. Najprije replika, Jurkiću, može. Pa evo, mislim da moram sa određenim stvarima složiti sa kolegicom bez ikakvog problema. I što se tiče IT, odnosno ICT sektora, i što se tiče ovih svih drugih socijalnih, ponovit ću već po ne znam koji puta ovdje, da je to bitno i da se slažem s time da je to bitno i da je taj dio u redu. Ali moram nešto napomenuti, sad ne znam da li ste to zanemarili slučajno, rekao bi prije možda je bilo slučajno, da je ova vlada već povećala i od 1.
4. će povećati ponovno naknadu za drugih 6 mjeseci za porodiljni dopust. Vi ste govorili o nečem drugom, znam o čemu ste govorili i slažem se s time što ste rekli da to nije u redu, ali što se tiče tih bolovanja, odnosno komplikacija u trudnoći na što ste aludirali, sve te nekakve stvari ova vlada nije ukinula, ova vlada ih popravlja. Prema tome, pazite kada govorite tko je što ukinuo i tko što popravlja. Prema tome, ako govorimo o ovoj vladi, a sad mi se možemo opet vraćati u prošlost, tko je što skidao ili nije skidao, ali mislim da to nije ovdje tema sada. Prema tome, slažem se da se proizvodi mozgom u novo vrijeme. I slažem se da tvornice u smislu dimnjaka iz 80-ih nisu potrebne, ali ja nisam o tome niti govorio kad sam govorio o proizvodnom sektoru, govorio sam, mislio sam na sve. Zahvaljujem. Kolega Ognjenović, replika. Ovo bi se nadovedo što je rekao gospodin Jurkić, koji obeća 1000 eura, to mi ovdje nismo obećali, je li tako? Ni vi, ni mi. Što je neko gore u Zagrebu obećao ili u Peto, to je njegov problem, ne naš. Mi smo ovdje tu da probamo u granicama našeg proračuna pomoć. I ovo što sam ja govorio, što je kazao gospodin Jurkić, niko ne priča o dimnjacima, niko ne priča o enormnim halama, pamet je najskuplja stvar. Bilo je ljudi koji su rekli da kilo mozga vredi 2 marke, pa su lupali gluposti. Ja, ako se malo sjetimo u povijesti, znanje je skupo, znanje treba platiti, slažem se. Ali mi govorimo o trenutnoj situaciji. Trenutna situacija je ta da je prosječna plata u Puli 5500 nešto. O tome mi govorimo. E tu ima jako malo stručnjaka informatike i ostalih naprednih djelatnosti koji bi tu prosjek diglo. A ako mi budemo u bližoj budućnosti gradili trgovačke centre, mi se od ovog prosjeka nećemo maknuti. Jer ono što sam vam rekao, prosječna plata u trgovini vam je 4-4.500 kuna. Možete vi imati 10 informatičara sa, ekstra, sa velikim primanjima 10-15 tisuća kuna, ali ako imate 100 trgovaca sa 4 tisuće kuna, gdje ste onda? I oni žive od tih 4 tisuće kuna i moraju platiti vrtić i moraju platiti svoje troškove. I ne do Bog da su podstanari, kako oni žive, jako teško. Svaka čast velikim platama. Nije problem u velikim platama, problem je u malim platama. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Belas, imate riječ. Evo, samo kratko. Kolega su još puno toga rekli, pa neću se ponavljati. Dakle, što se tiče proračuna, da ne bi našem gradonačelniku došlo slabo, pa neću da se zagrsne, neću spominjati bolne teme koje baš ne volim se ovdje čuti, to su ono povećanje prireza, komunalni doprinos, komunalna naknada, povećanje cijene vode, odvodnje, odvoza smeća i tako dalje. Budemo kolegijalni i gledamo pozitivno i ono što mene uvijek veseli u ovim raspravama, što mogu primijetiti da mi u oporbi nemamo baš problema pohvaliti sve dobre stvari koje se rade u ovom gradu, ali nikako da čujem, Bog mi iz pozicije, da se kritičko svrnu na neke stvari, ko da im je to teško kazati. Pa ja stvarno se nadam da u sljedećoj godini smognete snage i nekad i kritički se osvrnite na neke stvari koje se dešavaju u gradu. Ono što hoću konkretno pitati je pročelnicu Sajić, da li postoje mehanizmi kod nenaplaćenih potraživanja, jer koliko imam informaciju, to je nekih skoro 90 milijuna kuna. Šta se planira u sljedećoj godini, na koji način da se ta velika cifra smanji, jer to je stvarno jedan veliki resurs koji bi mogao pomoći ovome gradu. Nisam siguran da smo se do toga dotakli, a samo bi se htio osvrnuti na kolega Jurkić, nešto o tome je pričao, oko poduzetničke zone, mi smo na odboru već pričali o jednoj ideji, naravno da je problem administrativnih granica grada Pule, ali zašto mi ne bi predložili da se ta jedna zona napravi sa gradom Vodnjana? Naravno da je odgovor, ako se ne želi raditi, da svaki grad ima svoj interes, ali ja sam siguran, evo tu je šef IDS-a, pa da on može lijepo sjesti sebe i gradonačelnika Vitasovića i da u obostranom interesu se napravi jedan takav projekt koji će biti na dobrobiti svih građana, kako Pule, tako i Vodnjana. Hvala lijepo. Replika ili izlaganje? Izlaganje. Dobro, imate riječ, kolega Zimolo.
Evo još jedan put, dobro večer, buona sera. Evo ja neću se vratiti na brojke, na sve ono što je do sada rečeno, je to samo magarac se ponavlja. Ja ću samo dvije stvari pročitati. Prva, kako ja vidim proračun, ko sama reč proračun, a drugo ću komentirati. Znači, proračun je najvažniji akt koji se donosi u jednoj godini, ali je politički akt, dobro je primijetio Jurkić, i politički akt. Pritisaka uvijek je bilo i bit će. Situacija nije drugačija nego inače, drugih godina, hvala Bogu, sam jedan tu najstarih vijećnika, pa sam se naslušao svega i svačega. Gdje proračunski, mislim da situacija, gdje proračunski korisnici i predlagatelju imaju veće želje od mogućnosti, ali da uloga ovog vijeća, znači mi, ne gradonačelnik, mi, ko gradski vijećnici, da se taj financijski dio zatvori na jedan adekvatan način i da se usklade prihodi i rashodi. To je moje viđenje proračuna svega ovoga što smo razgalabili ili ste razgalabili nešto, neke stvari preširoko i preopširno. A drugo, to moram reći, to me vrijeđa, ko građanin ovog grada, ko člana jedne političke stranke, riječi koje su rečene i ponovit ću ih, i onda koji se to na to nađe, može slobno mu biti stida. Ovako, riječi, proračun ne predstavlja ništa. Proračun je odraz vođenja grada bez ikakvog plana i vizije. Vladajućima, jer je to teško uočiti, jer uz vina, skupa jela u kantinama i ostale blagodati, teško mogu vidjeti problematiku običnog čovjeka. Ništa nisu prihvatili. Očekujemo da će svi amandmani biti glatko odbijeni. Sram vas može biti. Ok, ko se javlja za riječ? Šta replika? Pitam. A šta pitaš, Evi? Gospodine Zimolo. Ovdje su otpali svi. Gospodine Zimolo, koga bi trebalo biti sram? Koga bi trebalo biti sram prije godinu dana kad ste vikali da pričamo gluposti? Zabravljate svoje riječi. Vi brzo zabravljate svoje riječi. Imate kratko pamćenje. Očito da imate kratko pamćenje. Rekli ste da pričamo gluposti. Kad smo rekli da će poskupiti odvoz komunalnog otpada. To ste rekli. Da pričamo gluposti, da plašimo građane. Dobacivali ste nam tu iz klupe. I onda sad vi nama govorite da nas može biti sram. Šta mi nemamo pravo na svoju viziju, na svoj pogled svega toga? Ili imamo pravo? Ili nam to branite? Onda nam lijepo kažete. Nemojte doći, hvala lijepo, tu ćete biti vi, izglasat ćete proračun i kraj priče. Znači mi nemamo pravo ništa ni reći, ni govoriti, ni misli po vama. Jer nas može biti za bilo koju riječ što vama ne paše biti sram. Pa da li vi čujete sebe? Da li vi čujete sebe što vi govorite? Što za našu izgovorenu riječ ovdje javno pred svima ovdje da nas bude sram? Zašto? Što smo koga uvrijedili? Da li smo mi koga ikoga osobno uvrijedili? Od gradonačelnika, predsjednika vijeća, vas vijećnika? Da li smo mi išta rekli nešto osobno protiv vas? Mi imamo protiv ovih brojki koje su napisane u proračunu, ne protiv vas. Nemojte to shvaćati osobno, ali dajte nam pravo da imamo pravo na svoje mišljenje, na svoj stav. Ognjenoviću, odsteklo je vrijeme. Ako mogu reći, ako se barem nešto u ovom vijeću, na ovom vijeću dozvoljava, to je rasprava. Znači, ako rasprave traju dugo, a mislim da sam prekasno zakazao danas raspravu, u 11 mislim, ja gledam. Dakle, ako rasprava traje predugo, dobivam kritike da rasprava traje predugo i da to mrcvarimo ljude, medije i tako. Ako ponekad skrenemo s teme pa oduzmem riječ, onda je neko diktator, pa onda ne daje riječ jer je zločest i tako dalje. Ako se poziva na sastanke, ali, znači malo je tu komplicirano, ali takva je narav naših građana i to je tako, to je, ali ipak evo ga, raspravu. Znači još jedna replika, jel da bila na Zimola? Jel da? Evo ga, kolega Bela, samo dalje. Obožavam ove trenutke na kraju.
to je u sportskom žargonu produženi, produžeci. A naš najbolji igrač u našoj ekipi je uvijek gospodin Zimolo. I ja sam predložio na gradskom odboru SDP-a da on bude na našoj listi, jer da nema njega mi ne znam da li bi mogli funkcionirati ove kasne sate. Sa njegovim zajedljivim komentarima, neću kazati neku ružnu riječ, on nas budi. On nas, ko Feniks, se dižemo iz pepela. Ko Feniks dižemo iz pepela i ja mu zahvaljujem na tome. A mi smo čak imali internu kladionicu da li će izdržati nas opet vrijeđati. Samo malo, nisam završio. I riječ sramiti se. Okay. Riječ sramiti se. Ja ću biti dovoljno parlamentaran i uvijek govorim da sam Puležan ovdje prije svega i ne bi si dozvolio takav nivo kulture da govorim kolegama iz pozicije da se srame. Ovdje su većina njih moji poznanici i prijatelji. A gospodin Zimolo i... Šta je rekla kolegica? Samo vi nastavite, ništa. Ne, može slobodno reći. Ma ne, ma nije to dijalog, samo vi dovršite svoju repliku, molim dakle, vas. Da, znači dovršite moja replika je bila da nivo kulture i komunikacije od gospodina Zimola je katastrofalan. I mi se uopće ne slažemo s takvim načinom komunikacije. Ako je ovdje ko treba poluditi više puta gradonačelnik kojemu smo svašta rekli na argumentirano, pa čovjek je parlamentaran i uljudan. A ovaj gospodin tamo konstantno vrijeđa. Dakle, ja se ograđujem od takve komunikacije i želim uopće da sam dio takve predstave. Hvala lijepo. Zahvaljujem, ali mislim da smo mi u ovim tokom sjednica čuli i puno gorih riječi, ne, koji nisu uvijek dolazili. Ne od vas, općenito od vijećnika, ne. Tako, sekundu, samo malo. Čuriću, replika Zimolu. Ok, Čuriću. Evo, kolegi Zimolu, samo... Možda savjet, mislim, morate reagirati sad na ovo. Morate sad. Ako ovo pustite da prođe ovako... A vi to, gledajte, još samo nek HDZ predloži da oduzmete IDS-u i da onda je gotovo, okej. Okay. Dobro, to je to, jel da, što se replika tiče, znači Zimolo može odgovor na sve replike. Imao sam namjeru doći na jednu od ovih sjednica gradskog vijeća sa jednom majicom gdje je trebalo napisati Stasera mi butao. Zašto to govorim? Jer vi ste veliki akteri, politički akteri, kad pričate, kad imate konferencije za tisak. I jednom sam rekao da je to moje viđenje proračuno, a drugo, sam samo citirao ono što ste vi izjavili. Citirao sam se. I povezao sam na vaše riječi. To je samo vaša komunikacija političke kulture i razine koja je mene iritirala i povrijedila mene. I ono što sam rekao, iza toga stojim. Reći meni, sad je prilika da to kažem, da ako mi gradonačelnik kaže da ću se ja baciti, ako on zahtijeva da se ja bacim sa kata gradske palače, da ću se ja baciti, ko se treba sramiti? Ja se trebam sramiti što se nisam bacio. Stvarno imate jednu bolest koja se zove zaraza, a to je Zimolo i IDS. Zahvaljujem. Da li se još netko od vijećnika javlja za riječ? Mislim da ne. Točno, zaključujem raspravu. E sada, dajem riječ predlagateljima, krenimo redom. Znači, pročelnica Vesna Sajić kreće sa pojašnjenjima, odgovorima, očitovanjima. Ovako, ja ću pokušati odgovoriti na pitanje, iako je bilo više komentara i ostaloga nego baš pravih pitanja. Vezano za gospodarstvo, to sam bila, kao što je bilo u prezentaciji spomenuto, 1,5 milijuna su direktne potpore, 500,000 kuna su kamate za subvenciju nove kreditne linije. To znači, to nije tih 1,5 milijuna kuna, nego je povrh toga još 500,000 kuna za novu kreditnu liniju koju će grad Pula zajedno sa Istarskom županijom, odnosno MID-om, osigurati za naše poduzetnike. Znači, formirat će se kreditni fond tako da ne idemo sami, nego da dobijemo što povoljnije uvjete od banaka, tako da možemo subvencionirati kamate našim poduzetnicima.
Zatim bilo je govora vezano za kredite. Oni jesu projekciji kreditna sredstva, imate i točno po izvorima navedeno gdje su. Krediti se inače i sukladno zakonu o proračunu mogu koristiti samo za investicije. Oni su u projekciji proračuna za izgradnju kapitalnih objekata u 2021. za Đardine, Kandlerovu, Centar Stara Mehanika i Kaštel. Stvarno stanje će zapravo kreditnih sredstava i ostalih prihoda vidit ćemo obzirom na stanje projekata kako se bude odvijelo ove godine, a možda će se dio projekata moći sufinancirati iz drugih izvora. A 2022. tu su Đardini i Kandlerova. Što se tiče nenaplaćenih potraživanja, ona nisu 180 miliona kuna, imate ih na web stranicama grada Pule i one su, objavljuju se kao što je ovo, što je gradsko vijeće i doneslo i prihvatilo prijedlog da se objavljuje dva puta godišnje, osim toga ona su i godišnjim izvještaj izvršenju proračuna 90 miliona kuna i to su velika sredstva, međutim mora napomenuti da je više od 2/3 tih potraživanja je u razno raznim postupcima, što u ovršnim postupcima, što znači postupcima drugim prisilne naplate. Što se tiče znači samih postupaka, nakon što šalju se opomene za određene vrste prihoda. Ako stranka ne reagira, nakon opomene idu ovrhe. Što se tiče zakupaca, tu uzimamo sredstva plaćanja, s obzirom da je to ugovorni odnos za razliku od komunalne naknade gdje su zapravo i gdje se rješenjem utvrđuje određeni iznos pa se ide direktno temeljem rješenja o ovrsi i tu se znači nakon što se ne plate tri zakupnine daju se sredstva osigurana plaćanja koje se prilikom natječaja, odnosno ugovaranja poslovnog prostora dostavljaju. Nakon što se iskoriste, ako ta sredstva naplate, ako se i dalje ne plaća, onda se šalje nadležnom odjelu koji pokreće postupak otkaza ugovora, međutim to su postupci koji traju jako dugo, tako da to nije nešto što se može naplatiti u vrlo kratkom roku, a grad Pula ima jako puno pokrenutih postupaka naplate i svi postupci naravno se ne mogu naplatiti, znamo da i dio ovih potraživanja je i u stečajima i likvidaciji. I još da razriješimo pitanje proračuna 2009. i ostvarenje prihoda, odnosno da mi padamo što se tiče samih prihoda proračuna. Proračun 2009. godine, sad ću vam govoriti samo o prihodima, ne o višku koji se prenio iz prethodne godine i o kreditnim sredstvima koje su bila te godine za izgradnju osnovne škole Veli Vrh. Znači, proračun je bio planiran u iznosu 455.818.000 kuna. Prvim rebalansom on je smanjen na 351.437, znači, miliona, pardon, ispričavam se, 351.437.000 kuna, znači nešto više od 100 miliona kuna. Drugim rebalansom smanjen je na 334.690.000 kuna, a konačno izvršenje je 303.750.000 kuna ili 67% proračuna koji ste naveli, odnosno naveli ste da je 500 miliona kuna. Htjela bih samo napomenuti, tada nije bila riznica, to je točno, međutim sredstva decentralizacije, sredstva koje su uplaćivali drugi korisnici za financiranje i gradske knjižnice i kazališta i javne vatrogasne postrojbe su iskazana bila u tom proračunu. Tako da ne možemo govoriti da proračun stagnira, rastu prihodi, naravno sukladno rastu prihoda rastu i rashodi, odnosno sve ono što se financira iz proračuna. Evo, to bi bilo ukratko iz odjela, mislim da sam odgovorila na sva pitanja. Hvala. Zahvaljujem. Ok. Ko se javlja za riječ od strane predlagatelja? Ok. Znači, pročelnik Škuflić. Malo naučale samo. Narsopolje. Bile semafori u gradu zastarjeli,
saobraćajne nesreće radi semafora, rotori samo kozmetika, Dolce Vita zašto na nekoliko opozicija, ne na jednoj, lifta u više stambenim građevinama, stanovi, tu nisam zapamtio, nisam uspio zapisati, zašto Giardini 10 miliona, fasade, kazne, pragrande, oaza u zelenu, pretvoriti u zelenu oazu, plan, znači stanovi i tako. Ovo nisam registrirali. Treba izdržati koncentraciju, ima cijelo vrijeme i ponavljati jedno testo, ali to valjda tako. Znači, semafori, kad imate raskrižje, može biti semafor, može biti vertikalna i horizontalna signalizacija, može biti T raskrižje, može biti četverokrako raskrižje, može biti kružno raskrižje. Otkud vam ideja da je pretvaranje semaforskog ili bilo kojeg drugog raskrižja u kružno kozmetika? Mislim, ja ne znam koliko sam puta objasnio vama da je to rješavanje da bi protočnost vozila u jedinici vremena bila veća i da bi ta protočnost vozila bila sigurnija. To se zato radi. Mi smo upravo u prethodnim periodima imali dva ili tri raskrižja semaforska koja smo pretvorili u kružna zato da bi bili kvalitetnija, brža, bolja i sigurnija. Saobraćajne nesreće se ne dešavaju u gradu Puli zato jer semafori, ne znam kako bi po vašem tom mišljenju bilo, ne rade, da, ja ne znam, meni to nije jasno šta ste s time mislili. Prema tome, a kad se rade prometna rješenja u ovom gradu, za pojedina raskrižja, rade i struka ih radi na osnovu nekih analiza, u suglasnost prometne policije, a sve u cilju bržeg, kvalitetnijeg protoka i motornih vozila i pješaka i gdje se povećava sigurnost svih tih sudionika u prometu. Dolce Vita se nalazi na nekoliko pozicija samo iz jednog razloga, zato jer su različiti izvori financiranja. Ali iznos se zna. Pardon. Kad ste govorili o liftovima u višestambenim građevinama, onda se treba znati da se ne može u svakoj višestambenoj građevini koja nekad nije zadovoljavala parametre strukovne da se stavi lift u tu zgradu, ne može se zbog konstrukcije stubišta montirati lift. Giardini 10 milijuna kuna ili bilo koji drugi iznos, radi se aproksimacija, troškovnik aproksimativni, i na osnovu toga se definiraju određeni iznosi. Ako smo prije rekli da smo bili entuzijasti, da smo htjeli u prošloj, u stvari u ovoj godini, i ići u pripremu dokumentacije i početi sa radovima i na osnovu toga odvojiti dio sredstava, onda sad opet trebam to ponavljati. Znači, bili smo entuzijasti, vidjeli smo da u operativi, znači, postoje određeni problemi i zato smo u ovoj godini rebalansom smanjili i u idućoj godini smo stavili manja sredstva da bi napravili projektnu dokumentaciju do kraja kako bi mogli poslije izrade te dokumentacije, poslije ishodovanja akata za gradnju, krenuti u izradu takvog projekta s obzirom na to da je to jedan veliki, kompleksan projekat i da za njega treba vremena. E sad, mislim da i što se tiče pulske zaobilaznice, Trga Kralja Tomislava i bazena, nije se sve rešilo u dva mjeseca. Znači, postoje jedan objektivan hodogram aktivnosti, vremenski tok, gdje su se sve stvari trebale posložiti, usuglasiti, pripremiti, napraviti i onda se krenulo izgradnju. Fasade, da, odredili smo određene kazne i mi ćemo sa tim kaznama pokušati potaknuti građane i upravitelje da se pokrenu. Nije samo cilj ovih kazni da im se nešto naplati. Bitno je da ta represivna mjera dođe na kraju. Bitno je da pokušamo na neki način potaknuti nešto, dati neki impuls da se nešto pokrene. Jer ako ćemo razgovarati o fasadama, po tisućiti put sa ove govornice na ovom gradskom vijeću, ne ovisi sve o gradu Puli, ovisi o vlasnicima, vlasništvo je neprikosnoveno u društvu u kojem živimo i ne možete raditi nešto preko, na bilo koji način, ako se prije svega vlasništvo ne usuglasi, znači ako vlasnici pojedini zgrada se ne usuglasi, ako se ne postigne dogovor. Postoji postupak iza toga, ali to je nešto što niko ne želi i to nam je krajnja mjera. Pragrande, da, postoji jedan plan koji Pragrande predviđa kao zelenu oazu. I mi smo razgovarali s određenim stručnjacima, znači koji se bave projektiranjem hortikulturom, znači hortikulturnom arhitekturom,
i u planu je od tog Pragrande napraviti jednu oazu koja će u centru grada služiti svim građanima. Međutim, opet se vraćamo po bilo kojoj osnovi na nešto što ne možemo preskakati, ne možemo zanemarivati svaki put. Imovinsko-pravni odnosi dok se ne riješe, ne može se krenuti ništa drugo. Možemo planirati, možemo imati podloge, možemo imati strategiju, možemo imati koncepte. Ako se imovinsko stanje ne riješi, ne možemo krenuti operativno to. I normalno da razmišljamo, možda vama to izgleda dugo, 10, 15 godina ili 5 godina, uopće nije bitno. Bitno je da se to promišlja, radi na tom i pokušavaju se te barijere i prepreke premostiti da bi se moglo krenuti u projektiranje i da bi se moglo krenuti u izgradnju. Stanovi, 113 stanova gdje su bespravni. Znači, našom odlukom može se, tom odlukom se može sada one koje je to moguće stanare legalizirati, međutim, to su neka zatečena stanja. Znate, nisu svi bespravni stanari od prije 2 mjeseca, od prije 2 godine, od prije 3 godine. Znači, činjenica je da su se neke stvari dešavale mimo grada Pula, tiču se priključaka, ne samo u tim bespravnim stanovima, pa i bespravnoj gradnji koja je bila po gradu. Pa se mogu dobiti priključak i struje i vode, ne znam. Tako da, ono što se danas radi, HEP je rigorozan, to je činjenica. Surađujemo s njima i pokušavamo na neki način omogućiti da sve ono što ide u sudskom postupku, da se mora sprovesti do kraja, da se to, ti postupci dovedu do kraja. One situacije u tim stanovima koje će se moći legalizira, znači dovesti u pravni level, to ćemo pokušati napraviti. To je to. Zahvaljujem. Gradonačelniče, imate riječ. Hvala lijepa predsjedniče. Evo, doista sam pozorno slušao sve vijećnike koji su se uključili u raspravu i želim se zahvaliti na raspravi. Doista ne znam zašto ovoga, možda netko nešto osobno doživljava, ja to osobno nikada ne doživljavam i definitivno kao predstavnik izvršne vlasti u gradu očekujem uvijek kritiku, po mogućnosti da ona bude konstruktivna, koja nudi neko bolje rješenje i nema boljega nego kad vam netko kaže da bi nešto moglo biti bolje i kaže kako bi moglo biti bolje. To je idealno. Može se primijeniti u gradskom vijeću, u proračunu, u poslu, organizaciji, u sportu, u odnosima među ljudima, na sve moguće načine. Ali ono što volim kod proračuna što je to jedan dokument koji ipak priča u brojkama. A u brojkama nema baš previše prostora za umjetnički dojam. Brojevi su poprilično egzaktni. I onda mislim da je puno jednostavnije pričati argumentima nego pričati frazama. A sreća je da gradsko vijeće kao takvo ima i svoje zapisnike, pa ukoliko nešto zaboravimo, možemo se podsjetiti što je i kako bilo prije godinu, dvije, pet, deset ili čak i više. Pa ću vas ja podsjetiti da je, dakle, prije godinu dana na gradski proračun bilo upućeno 10 amandmana. I uopće neću ulaziti u to da li su ti amandmani, odnosno prijedlozi kako poboljšati proračun, jel tako, bili ispravni ili neispravni. Ali bilo ih je 10. I od tih 10 mi smo prihvatili 4. 4. Pogledajmo zapisnik. Ove godine, neovisno o ovoj današnjoj sjednici, pravovremeno, čak i nepravovremeno svi, kolegica Starac je možda malo mlađa vijećnica, pa smo to uzeli isto tako u obzir i napravili jednu veliku iznimku, ali do otprilike roka predviđenog za podnošenjem amandmana bilo je zaprimljeno 10 amandmana. 2 iz kluba HDZ-a, nešto iz kluba SDP-a i HSU-a i od kolegice Starac, ili tako. Od tih 10, 3 su bila valjana u roku i podnesena kako treba. 7 je bilo neispravnih. Ili van roka, ili nepravilno podneseni. I upravo u želji da prihvatimo čim više onih prijedloga koje možemo prihvatiti,
Mi smo ih prihvatili pola, 5 od 10. Ja mislim da to itekako govori u prilog tome da ova gradska uprava sluša sve. Sve. I neovisno o nastupu, to je moja dužnost, ja ću to činiti u buduće. Nema tu nikakvih ni osobnih, ni stranačkih, ni nikakvih drugih osnova. Mi smo započeli proces izrade gradskog proračuna u rujnu, uputivši javni poziv svim zainteresiranim dionicima, uključujući i političke stranke, sa željom da se uključe, na vrijeme u izradu gradskog proračuna. Obišli smo sve mjesne odbore, to je već tradicija, odradili smo dodatni napor da temeljem prijedloga koji su bili prikazani u prezentaciji, koji su u velikoj mjeri ili u provedbi ili na tragu sličnih razmišljanja. Što ja mislim da je u principu dobro, ako je 72% svih pristiglih prijedloga de facto unutar proračuna, da li u smislu programa i određenih stavki, onda mislim da postoji u principu jedno visoko suglasje što bi proračun trebao sadržavati. To je poprilično veliki postotak. Ali ono što nam nije bilo jasno, upravo smo napravili taj jedan iskorak ili dodatni napor kako bi pokušali si objasniti. Jer ja mislim da često puta u ovoj vijećnici pričamo slično, ali možda nemamo potpune informacije ili možda pričamo malo različitim jezicima. Ali vrlo slično govorimo. Vrlo slično. I mislim da bi bilo, doista, ja uvijek apeliram, ma nije da vi trošite svoje vrijeme, nije da vi nešto morate. Ne morate. Ja samo želim reći da vam naše službe stoje na raspolaganju, da vam pruže adekvatne informacije, a vi ćete onda donijesti zaključak i odluku kako vi želite. Ali oni vam stoje na raspolaganju, jer ja znam koliko se truda uloži za pripremiti jedan ovakav dokument, koliko to rade službe, koliko se puta nalaze, pa su zahtjevi preveliki, pa reži, smanji, skini, reži, smanji, skini. To uglavnom tako izgleda. I onda normalno da i te ljude, koji su samo ljudi od krvi mjesta, da, rade u gradskoj upravi, primaju plaću, ali tu se trude napraviti najbolje što znaju, i onda se tako nekako olako kaže, to ništa ne valja, vi nemate pojma, to malo nije okej. Nije okej, ljudski. Sad uopće ne pričam ni kao nekakav političar, nego kao čovjek koji radi s ljudima, samo s ljudima, od krvi i mesa. Često puta spominjemo demografiju. Da li se netko potrudio malo pogledati kako stojimo mi u gradu Puli po pitanju broja stanovnika? Da. Ajmo onda brojeve. Jer brojevi su najbolji. Egzaktni. Dakle, po popisu iz 2011. službenom 57.460, po službenim podacima policijske uprave Istarske za područje grada Pule, kad uzmete brojeve, 63.331. Pa mislim, to su brojevi. I doista, ono što me smeta, ja to neću dozvoliti, ne možemo podcijeniti svakog malog obrtnika. Neovisno u kojoj djelatnosti radi. Vidjeli smo brojeve, koliko obrtnika i poduzetnika ima, koliko ljudi je zaposleno, i tu kad uspoređujemo brojeve, budimo korektni, uspoređujemo kruške s kruškama, jabuke s jabukama. Jedno je ukupna prosječna plaća koja u sebi sadrži i javni sektor, a druga je prosječna plaća kod poduzetnika. To nisu dvije iste kategorije. Kad uspoređujemo, ajmo uspoređivati jednake kategorije. Jer inače postoje razlike i moguće je doći do čisto zabune. Dakle, 3000 poduzetnika radi u ovom gradu. I sad neko će reći nagrada za gospodarstvo. Pa nismo to mi izmislili. Mi smo uz grad Zagreb, grad sa najviše poduzetnika po glavi radno sposobnog stanovništva. To nije izračunao ni upravni odjel, ni naša služba. To su službeni podaci ove zemlje. Valjda ćemo nekim službenim statistikama trebati
vjerovati. Prema tome, ne žive svi ljudi od turizma i ugostiteljstva. Suprotno, puno ljudi živi od svog vlastitog proizvodnog rada. I drago mi je što se vijećnica Dijana uključila kazavši da možda niti nismo svjesni koji potencijal u ICT sektoru, informacijskim tehnologijama, kreativnim industrijama ovaj grad ima. Nemojmo njih podcjenjivati. Nemojmo nikoga podcjenjivati ko ovdje živi, ko ovdje radi i ko ovdje zapošljava. Da, potrebni su i veliki sustavi, sigurno, ali nemojmo podcjenjivati i onoga najmanjeg čovjeka koji svojim radom skrbi za svoju obitelj. I ono što mi se malo ne dopada, kad pričamo o samokritičnosti, onda je tema koja je konstanta, kad je tema proračuna, kontradikcija. S jedne strane, trošimo više. Ajmo dati više novaca ovoj skupini građana, ajmo dati više novaca ovoj skupini građana, ajmo dati više novaca ovoj djelatnosti. Mislim, to sve dobro zvuči, ali ajmo si to prevesti na jedan kućni budžet. Budžet kućni isto nije neograničen. Imate neke prihode. E sad, htjeli bi malo garderobe, htjeli bi u kino, neko bi htio na skijanje, neko bi htio u sport, neko bi htio u profesionalni sport, sve to treba. Ali u kućnom budžetu isto znamo koliko možemo potrošiti. Možda se možemo i zadužiti da bi neke potrebe financirali, ali znamo da to ne može ići zauvijek. To ima svoj kraj. Isto tako i gradski proračun. Imamo svoje prihode koje trudimo se biti efikasni, ali gradski proračun mora biti ujednačen. Koliko prihodujemo, toliko rashodujemo. Nema kao država imamo 2% deficita, pa ćemo to kako pokriti? Zaduživanjem, pa će naše buduće generacije to otplaćivati po nekim kamatama. Mi to ne činimo. Em ne smijemo, i dobro je da ne smijemo po zakonu, ali to nije niti ispravno. Ti se možeš zadužiti za nešto što će sutra nešto donijeti, za nekakvu proizvedenu dugotrajnu imovinu, ali zadužiti se za neku tekuću potrošnju, to ima svoj vijek trajanja. Tako rade neodgovorni, neozbiljni i oni koji ne razmišljaju što će biti sutra. Ili oni koji razmišljaju dok sam ja je dobro, a nakon mene potop. Prema tome, ne možemo si dozvoliti neodgovornost i kazati da možemo trošiti više nego što prihodujemo i čime raspolažemo. Nadalje, jedan od osnovnih prihoda proračuna grada Pula i bilo kojega grada u ovoj zemlji je prihod od poreza i prireza na dohodak. Nisam bio siguran na početku ove godine da ćemo moći predložiti ovakav proračun za iduću godinu. Jer imam osjećaj kao da niko ne razmišlja da je tu nasuprot nas jako puno ljudi ostalo bez posla. A jedno vrijeme nisu primili ni plaću. Nema plaće, nema poreznih prihoda. I sad se mi ponašamo kao da je kod nas sve idilično, kao da se poremećaj nije dogodio, a trebali bi se zamisliti na koji način smo uspjeli ovu 2019. godinu, kad govorimo o javnim financijama, prebroditi bez pretjerano velikog poremećaja. Da, poremećaj je bio, da, bili smo konzervativni, da, 5 puta smo krenuli svaku kunu prije nego što smo je potrošili, ali nekih velikih stresova, da, naše odgajateljice nisu dobile plaću u vrtićima ili da javna vatrogasna postrojba nije imala za plaću, to se dogodilo, nije. Da je falilo materijalnih troškova za struju, za neke druge potrepštine, nije. A poremećaj je bio nemalen. I onda dolazimo na temu koja se provlači ovdje oko strategije razvoja. Dakle, AD1, ne zato što nas na to tjera Europa, nego zato što je to ispravno. Ukoliko želimo dugoročno, strateški promišljati, onda moramo imati dokument ne radi papira, jer takav jedan imamo, izrađen je 2011.
pogledajte ko je vodio projekt, neću spominjati imena, pogledajte ko je bio zadužen za taj projekt i ko ga izradio. Imate sve na internetu. Ok? Prema tome, nama strateški dokumenti trebaju zbog nas samih prije svega, ali dolazi i novo proračunsko razdoblje Europske unije. Pa vi bez strateškog dokumenta pa nemate šanse pristupiti bilo kojem fondu Europske unije. I sad ćemo mi reći, nama strategije ne trebaju. Nama ne trebaju strategije, strategije radi. Ali nama i svakome ko želi dugoročno promišljati itekako trebaju strateški dokumenti, ali je pitanje načina na koji će se oni proizvesti. Da li će to biti uradak nekoliko lumena u nekom uredu, ili će to biti jedan bottom-up approach, dakle od dole prema gore, pa pokušati uključiti čim više dionika, de facto sve oni, sve one koji će sutra htjeti i moći realizirati tu strategiju. Jer javni sektor sam to ne može napraviti. Kad spominjete trošak, ja mislim da je svaki trošak koji sutra donese novu dodanu vrijednost i opravda jednu kunu sa jednom novom lipom, dakle na jednu kunu jedna kuna i jedna lipa, taj trošak je opravdan. Kad smo radili strategiju razvoja turizma, šta će nama stranci, šta će nama strategija, pitanje je da li bi Istra u turizmu danas bila gdje je, da nismo tada strateški promišljali. Pitanje je, nek na to odgovor da netko drugi. Kad govorimo o kontradiktornostima, dakle, ne volim zamjenu teza. Nisam ja pomenuo 90. niti sam ja provocirao visinu mirovina u ovoj državi. To je netko drugi učinio. Ali nemojte s jedne strane krenuti i onda svirati povlačenje. Dakle, temu visine mirovina od 1200 kuna ne može biti i nije u niti jednom gradu u ovoj državi za to kriv grad. Dakle, mirovine nisu u ingerenciji grada. A da, mi pazimo na naše umirovljenike i pokušavamo im pomoći onoliko koliko možemo. I ne slažem se da samo ova strana treba i kreira proračun. Mislim da ga sukreiramo. Mi smo saslušali građane i udruge i mjesne odbore i vaše prijedloge. 50%, pola vaših amandmana ja sam prihvatio. Prema tome, nije da ne slušamo i nije da nema mogućnosti kako utjecati na konačan izgled proračuna. I ne mogu prihvatiti, ukoliko smo krenuli 17. rujna u izradu proračuna, da nije bilo dovoljno vremena i da baš danas na sjednicu mi stavimo na stol nekoliko prijedloga za koje znamo da u ovom trenutku niti su osigurana sredstva kako to isfinancirati, niti je to moguće. Meni je to, oprostite, ipak malo onako populistički, mi smo dobri i brinemo za svoje građane, a vi ste zločesti i vas baš briga. E pa nije baš tako. I nas briga isto tako i za djecu, i za mlade, i za građane treće životne dobi, i za građane koji teško žive. Jer to nije korektno. Na taj način možemo se onako politički prepucavati, ali mislim da jedno gradsko vijeće grada veličine kao što je Pula, taj način diskusije si ne bi trebalo dozvoliti. I ponoviti ću, da, imamo subvencije i za školski pribor, i za školske potrepštine, imamo mnoge druge kategorije pomoći, ali mislim da je logično pomoć uputiti onima kojima je pomoć neophodna i potrebna. Mislim da nekima koji imaju nije potrebno tu pomoć davati, da je bolje taj novac usmjeriti u neke druge programe. I tako se ova gradska uprava odnosi prema brojnim subvencijama. Da, pomoć uvijek, ali onima kojima je potrebno. Jer nekome je doista kupiti školski pribor, pitanje da li će dijete to imati ili neće, a nekome je taj iznos možda doista jedna mala stavka u njihovom kućnom budžetu. Ja mislim da onima kojima to nije neophodno, mislim, svi vole dobiti nešto, to je normalno, legitimno, ali mislim da kao društvo najprije moramo razmišljati o onima koji si sami to doista ne mogu priuštiti. Iako i tu ima svega, da se razumijemo.
Ima pokušaj izigravanja sustava, toga je bilo od pamtivijeka, pa toga će biti vjerojatno i u buduće, ali na nama je da to skrbimo. Ugradnja garderobnih ormarića, dakle, radimo na tom, neke su već, neke škole su to već dobile. Nije da ne razmišljamo o tome. To je ona ideja kad kažete, mi bi to htjeli, vi nećete. Da, i mi to želimo. Step by step, idemo u tom smjeru i to ćemo napraviti. Kad sam na početku, kad kažem početak, mislim na 2006. govorio o tome da ću imati gotovo sve školu u jednosmjenskoj nastavi, to je bilo nemoguće. Gledajte, došli smo do toga, ali ne preko noći, ne preko noći. Ali smo došli do toga, gotovo sve škole u gradu Puli jesu u jutarnjoj smjeni. I zato držim, kad pričamo o proračunu i kad pričamo kako gledati na grad, ajmo pokušati gledati cjelinu. Lako je naći neku pojedinost negdje drugdje koja ti se čini bolja ne oko tebe. Ali ajmo pogledati cjelinu. Ajmo pogledati cjelinu kad se uspoređujemo. Ne samo naći neku dobru stavku koja je negdje sigurno bolja. Sigurno je bolja. Ali ajmo pogledati što to znači cjelina. Semafori. Da, pa na tome radimo. Imate stavku Smart City-a, dakle pametna rješenja za grad koji uključuju i promet. I promet. I sigurno da želimo modernizirati to. Ali ne više na način uopće da pričamo o novim ili starim semaforima, nego o sustavu koji pametno upravlja prometom. Od semafora, iako pročelnik ispravno govori bolje čim manje semaforiziranih križanja, bolje čim više kružnih križanja, ako je moguće, ali koji upravlja i slobodnim parkirnim mjestima, to je budućnost. Dakle, smart rješenja između ostalog i u prometu. I na tome radimo i brzo ćete vidjeti već određene pilot projekte koje ćemo postaviti u grad, nakon čega ćemo biti u mogućnosti stvarno reći mi to želimo, to možemo i to ćemo napraviti radi sigurnosti i protočnosti prometa. Vrtić Sveti Polikar Sisplas. Dakle, imamo svu djecu upisanu u dječje vrtiće. Ok, su. Nema liste čekanja. Tako nekad nije bilo. Treba se možda nekad malo i podsjetiti. Bile su liste čekanja. A da ne govorimo da je cijena u gradskim ili javnim vrtićima u odnosu na privatne vrtiće bila značajno različita. Kad to pogledate na godišnjoj razini, to uopće nisu mali novci. Ali ovaj grad gradi partnerski odnos prema ustanovama drugih osnivača ili kolokvijalno rečeno privatnim vrtićima. Pa znate vi da sad, ako imamo svu djecu upisanu, jedan novi gradski vrtić sigurno će zatvoriti dva privatna vrtića. Sigurno. A mi gradimo partnerski odnos i sva djeca su zbrinuta. Razmišljajte i na taj način da su i ti privatni vrtići poduzetnički poduhvati. I njima nije lako, znate, i naći adekvatnu, stručnu radnu snagu, dakle odgajateljice, voditi to sve skupa i živjeti svojim cijenama. 690 kuna, malo ili puno, za 10-satni program. Ajmo reći da je subvencija veća nego što plaća korisnik. Veća nego što plaća korisnik i to ne malo veća. Oko Marsovog polja je rekao kolega Škuflić. I da, i ono što sam danas možda malo osjetio na sjednici vijeća, mislim da bi trebali pokušati kao vijećnici ne postati lobisti određenih institucija ili određenih prijateljskih odnosa, nego da bi trebali biti gradski vijećnici koji razmišljaju o svima jednako. Svima jednako. Ja isto poznam gospodina Cveka, Elma, ne, Roberta, izdavača, koji je i nagrađeni, građani Novoga grada, za sve njegove zasluge, surađujemo, ne mali broj izdanja sve je ovaj grad sufinancirao ili financirao. Prema tome, nemojmo, ili ne pojedinci samo, institucije neke. Danas sam čuo i o nekim institucijama. Pogotovo ako nam se ta institucija za koju se zalažimo nalazi gdje smo, ili tako, zaposleni. Koja je filozofija proračuna? Ono što smo mi od prvog dana postavili, prije svega koliko prihodujemo, toliko možemo i trošiti, ali još jedna vrlo bitna stavka. Tekući prihodi za tekuće rashode. Neki vode proračune malo drugačijom filozofijom.
značajnim udjelom prodaje imovine. Neko to zove obiteljskim srebrom, kad je pitanje gradova i općina, to je ili gradsko zemljište ili gradska imovina. Prodavati gradsku imovinu za namirenje tekućih rashoda, to po meni dugoročno nije dobra politika. Jer tome jednom dođe kraj. Prema tome, razmislimo se i mi privatno da li ćemo prodati neku privatnu imovinu da bi se negdje, jel tako, bolje osjećali, mogli si priuštiti novi auto. Mene uvijek asocira na taj jedan primjer kada je prije jedno 20 godina, malo sam si uzeo riječi, gospodine predsjedniče, nadam se da mi nećete zamjeriti. Ovoga. Nažalost, nema vremenskog ograničenja, pa vam ne mogu oduzeti. Dakle, jedan primjer, a mislim da je jako poučan. Jedan primjer, ovdje nedaleko Pule, dakle, obitelj je prepustila nasljedstvo, jednu lijepu građevinsku parcelu dvojci sinova. Oni su to lijepo podijelili, bratski po pola, jedan bratski. Jedan brat se odlučio to prodati. I gledajte, bilo je tu, je li tako, novaca i za novi auto, i za putovanje oko svijeta, i 5, 6, 7 godina, kako bi rekli, ovoga lijepoga života. Drugi brat je odlučio, neće on to prodati, on mučio se nekako, pa je napravio neki objekt, pa je to dao najam i prođe neko vrijeme. Onaj jedan brat koji možda proživio najljepših 5, 6, 7 godina života, će to pamtiti možda čak i bolje, međutim, te imovine više nema. Jednom kad ste prodali, gotovo je. Ovaj drugi brat i dan danas ima prihode od svog nasljedstva. Mislim da se tako treba ponašati i sa gradskom imovinom. Lako je prodat nešto i to jednokratno potrošiti. Ali to što ste prodali, toga nema. Ona filozofija u ovome gradu, a kad spominjete druge gradove, usporedite koliko se postotno puni proračun od prodaje imovine, pa će vam biti puno toga jasno. Ovaj grad se vodi tom filozofijom. Ukoliko prodamo zemljište, taj novac ulažemo u dugotrajnu imovinu. Ono što ostaje i budućim generacijama. Bilo je također tema oko bespravnih stanova. To je, nažalost, naša realnost. Pravosudni sustav u našoj zemlji nije toliko efikasan koliko bi mi svi skupa htjeli da jeste. Ja sam siguran da se ovi slučajevi u nekim drugim zemljama, tipo Sjedinjene Američke Države, ne bi mogli dogoditi. Pa nema šanse da vi živite bespravno, odnosno bez pravnog temelja u nečoj imovini, a da sudski postupak traje. Ali ajmo si postaviti iz druge strane. Pa nije baš da su svi ti ljudi koji su bespravno u tim stanovima tamo jer to doista tako i žele. Neki od tih ljudi stvarno nemaju nekog izlaza. I zato grad gleda preko liste socijalnih stanova koja je javno objavljena, koja se javno boduje, na koju svatko može uložiti prigovor i kad se utvrdi traje 4 godine, ne bi bilo, taman sam došao blizu pa me neko preskočio, da rješavamo socijalne probleme. Ali isto tako, ako je struja u tim stanovima, pa vi njima ne možete to isključiti. Ne ide to tek tako. Pa ljudi su bespravno gradili, dobili od katarstva kućne brojeve, osobne dokumente na građevini koja formalno ne postoje, izgrađena je, pa je to sad, ajde, legalizirano. Mislim, sustav tu zakazuje, ali jedan dio tih ljudi, pogotovo obitelji sa puno djece, pa di ćete ih na cestu doista poslati? Da, pravnim putem treba doći do pravičnog rješenja, ne može se bespravno biti u nekom objektu, ne može se živjeti bez ugovora i pravnog temelja, ali mislim da opet na početku trebamo biti najprije ljudi. Najprije ljudi. Poštivati zakone, poštivati propise, promovirati zakone i propise, ali ipak biti i ljudi. A imamo i rješenje za to. Ja sam siguran, kada bi lokalna samouprava, gradovi imali veće ovlasti u obliku lokalne policije, dakle municipalne policije, ne da se bavi kriminalom, to je uvijek posao temeljne policije, ali da uređuje malo slobodnije promet u gradu, da može tražiti osobnu kartu, da mu ovaj drugi dužan pokazati našem komunalnom redaru, ni to nije ovoga obveza. Prema tome, mislim da bi tad bili kao sustav efikasniji, kad bi imali malo više ovlasti. Bilo je teme oko
ovoga poslovne zone. Da, pa ne jednom. Sa gradom Vodnjanom i kolegom Vitasovićem smo i razgovarali. Pa gledajte, grad Vodnjan je uložio ne mali novac iz svoga proračuna kako bi opremio poslovnu zonu u Galižani. To je malo nakon administrativne granice grada Pule. Postoji još puno veća zona od gotovo 200 hektara, zona Tizon. Dakle, nije da zemlje ne nedostaje. Ja bih bio sretniji da je grad Pula prostorno nešto veći. Mi smo stvarno 93. kad su se gradovi formirali, bili onako poprilično odrezani sa svih strana. Ali ovoga, mislim da u tom segmentu mi teško da imamo prostora za širenje. Jer nama je jedno čitavo područje od strane Buslera prema Šikićima, onaj kraj, ima ili prvi ili drugi stupanj vodozaštite, tako da tamo niti ne može se širiti i graditi. Prema tome, ajmo razmišljati da ne podcijenimo svoje građane. Ovaj grad je prošao puno teže trenutke u svojoj povijesti, pa se izdigao iz toga i uspio je. Dakle, mislim da imamo izuzetno dobre ljude koji ovdje žive, izuzetno humane ljude. Evo, jutro smo pričali i o pomoći drugima kad je potrebno, pa di nećemo onda pomoći i našim sugrađanima. I mislim da je jedan težak period ipak iza nas. Ja mislim da nam dolazi nešto ljepše i bolje vrijeme i po pitanju gospodarstva i po pitanju kvalitete života, ali ono što je ključno, kad su teška vremena, građani ovoga grada moraju znati i moraju to osjetiti. Kad su teška vremena, da lokalna zajednica o njima brine. I to je taj naš proračun. Zato postoje sredstva koja su predviđena za takve namjene i takve svrhe. Ukratko rečeno, 40% infrastrukture, 40 i nešto posto ako uzmemo društvene djelatnosti i kulturu, to je društveni standard, između ostalog i pomoć ljudima. Dakle, de facto proračun na dva dijela i nešto malo za financije i ostale potrebe, prema tome to je struktura proračuna i proračun koji definitivno promišlja o budućnosti i zato su te stavke unutra i za strategiju, i za smart city, i za neka druga rješenja, dugoročna, strateška. I ono što je ključno, da naši građani znaju da je proračun i siguran i stabilan i da izvršava sve svoje dužnosti. Zahvaljujem. E sada krećemo što se amandmana tiče. Imali smo dakle dva amandmana kluba HDZ-a. Jedan je dobio pozitivno mišljenje i sastavni je dio akta, to je onaj koji se odnosi na amandman vezan uz stare povijesne javne toalete ili latrine. Imamo jedan amandman koji je dobio negativno mišljenje, to je onaj koji se odnosi na povećanje jednokratne naknade za novorođenčad. Pa moramo riješiti pitanje ovog amandmana, odnosno pitam predstavnika kluba HDZ-a da li ostaju kod tog amandmana. Ostajete, dobro. Znači, moramo ići, sad idemo na glasanje predmetnog amandmana. Pa dajem na glasanje amandman broj 1 kluba vijećnika HDZ-a na prijedlog proračuna za povećanje jednokratne naknade za novorođenčad. Ovo je za amandman HDZ-a, da. Konstatiram da je glasanje dovršeno. 10 glasova za, 14 protiv. Utvrđujem da amandman nije dobio dovoljan broj glasova, te se ne usvaja. Sada dajem na glasanje točku 12.1, odnosno proračun grada Pule za 2020. godinu i projekcije proračuna grada Pule za 2021. i 2022. godinu, čiji su sastavni dio i prihvaćeni amandman kojeg sam prije spomenuo HDZ-a i amandman gradonačelnika.
Konstatiram da je glasanje dovršeno. Utvrđujem da je vijeće sa 14 glasova za, jednim glasom protiv i 9 suzdržanih glasova donijelo proračun grada Pule za 2020. godinu i projekcije proračuna grada Pule za 2021. i 2022. godinu. Sada dajem na glasanje točku 12.2, odnosno odluku o izvršavanju proračuna grada Pule za 2020. godinu. Konstatiram da je glasanje dovršeno. I utvrđujem da je vijeće sa 14 glasova za, bez glasa protiv i 10 suzdržanih glasova donijelo odluku o izvršavanju proračuna grada Pule za 2020. godinu. Prelazimo sada, kolege, na 13. točku dnevnog reda, ujedno i zadnja. Donošenje odluke o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka u Gradskom vijeću grada Pule za 2020. godinu. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule, pa molim pročelnicu Jasminu Ninu Kamber da obrazloži prijedlog akta. Člankom 7 Zakona o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma propisano je da sredstva za redovito godišnje financiranje političkih stranaka i nezavisnih vijećnika je dužna osigurati jedinica lokalne i područne samouprave. Iznos financiranja se određuje proračunom, dakle, grada za svaku godinu za koju se donosi proračun. Pa tako, evo, proračunom grada za 2020. su planirana sredstva za financiranje političkih stranaka zastupljenih u gradskom vijeću. Za svakog člana gradskog vijeća utvrđuje se jednaki mjesečni iznos sredstava, tako da svakoj pojedinoj političkoj stranci pripadaju sredstva razmjerno broju njenih članova u gradskom vijeću prema konačnim rezultatima izbora. Hvala. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Da li se netko od klubova javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko od vijećnika javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Zaključujem raspravu. Prelazimo na glasanje. Dajem na glasanje točku 13, odnosno odluku o raspoređivanju sredstava za financiranje aktivnosti političkih stranaka u Gradskom vijeću grada Pule za 2020. godinu. Konstatiram da je glasanje dovršeno. Reci. Utvrđujem da je vijeće sa 23 glasova za, jedan glas protiv i bez suzdržanih glasova donijelo odluku iz točke 13. Ovime je dnevni red iscrpljen. Zaključujem 20. sjednicu Gradskog vijeća. Dichiaro conclusa la 20ª sessione del Consiglio Municipale della Città di Pola.